Zdravo i dobrodošli došli na zadu večernju školicu. Klupe su pune, bebe su se rodile kao što ste skontali prošli, e, prošle sedmice. I e, sada vidimo šta će se desiti ove sedmice. Kakva čuda nas sada čekaju. E, vidim da e, mnogi su se pripremali. Mnogi su radili, mnogi od vas su slali bilješke, video snimke, nema šta niste radili. E, svaka čast na entuzijazmu, drago mi je to vidjeti, da ste tako pomno pripremate, jer znate da e, neće biti tek tako e, jednostavno proći. To je super, makar jednom u životu da budem ozbiljni kad vrijedi, evo, Tako sam i ja. Za e, bitne trenutke se pripremao, ko, za koje sam ocijenio sam, da mogu biti ko, koristi. Dobro. E, m... Da, jedna mala izmjena ovdje na ovom skrinu jeste da sad e, umjesto e, hostinga piše Facebook grupa, znači to je ta grupa u koju svi mogu ući, koji gledaju uživo i na YouTube, pošaljite zahtjev i ponavljam, ponovo, ima puno zahtjeva koji su pending, znači nisu odobreni zato što niste popunuli na tri pitanja. Znači svaki put kad se prijavite u tu grupu, sačekajte malo, budite strpljivi i onda ćemo izbati screen na kojem imate tri pitanja. Odgovorite na ta tri pitanja, ući ćete u grupu koliko koristite pravo ime i prezime ili makar imate pravu profilnu sliku. Danas ćemo naravno govoriti o drugoj Facebook grupi koja je sada na redu, ali još jedna izmjena na skrinu. Dakle, neki su htjeli slati donacije preko Paypala putem onog linka koji sam ja dao i na su na razne probleme. Pa, u suštini, svi su na kraju kao rješenje rekli, deni svoj Paypal i e-mail pa da e, šaljem direkt na adresu. Tako da nadam se da će mnogima sad pomoći, eto tu na skrinu adresa. Evo, Ivan Prlić subscribe -o. hvala Ivane. I dakle, e, taj PayPal dio možete obaviti tu. Sad ćemo sve objasniti, malo sam to poredao, napravio neku strukturicu. Ko šta ima od čega, ajde da se podsjetimo gdje se sada nalazimo i šta nas to čeka. Čeka. Dakle, da ugasim ovo. I e, kao što vidite, mogu ja ovaj malo i smanjiti i vama upaliti čat. Jel da je lijepo bilo da i vi se vidite. Evo ga, rasklonim ovaj dio. Sada se vide i vaši čatovi. Evo ga. Dobro, ovaj dio smo prošli. Dakle, bila je ova sedmica u kojoj smo završili link building, odradili pitanja i odgovore svi koji su htjeli su se prijavili u ovu otvorenu Facebook grupu. Oni koji se još nisu prijavili, upravo su vidjeli dakle link. Evo još jednom da prikažemo taj link. organizam mm, ga nisam pročitao. Znači bit.li slash večernja fb grupa. Vecernja fb grupa. Večernja fb grupa. Davidi da vidim, mogu li to pastati u chat za one koji nisu do sad to bili. Evo je. Dakle, evo i linka. E, ko nije tu, evo, ko želi koristiti link, ima evo sad i link na čatu. Možete tamo ući i e, poslati zahtjev kao što sam opisao. Taj dio smo završili, ta grupa će zauvijek postojati i ostati besplatna i tu se svi oni koji prate večernju u školu, druži između seba, razmjenjuju materijale, rade neke grupne kupovine itd. To sve možete odraditi u grupi ukoliko želite da budete dio te grupe. Tu ćemo se naravno dugoročno i dalje družiti sa mnom. Hvala na subscribe -u. E, idemo dalje. Šta nas čeka ove sedmice? Ove sedmice ide onaj dio zbog kojeg su danas i većina vas došli. To jest kako to Nedim radi SEO audit za neku običnu strancu. Dakle, radit ćemo audit kako to treba da radi SEO junior preskakaću sve stvari koje rade mediori i seniori jer nema potrebe jedva sam uspio zabrat kome je da radimo audit uživo bilo je puno puno onaj prijava e, i uzeo sam neki ka, kako kažem srednje velik sajt na kojem možemo pokazati šta znamo e, kao juniore e to ćemo raditi tri dana to je plan plan je da za šest sati to stignemo ja stvarno ne znam hoćemo li to stići. Ako ne stignemo, pomjeramo sve unazad par dana dok to ne završimo. Dakle, ja neću nigdje plaho žuriti. ćemo uraditi kako to treba i vidjet ćemo koliko će nam vremena trebati. Tokom tih, tokom ta 3 i 4 ili koliko već bude časova, koji su ovo zelenom bojom, jel, svi ti časovi, spominjaću grupu na Facebooku, novu grupu, mislim šta znači novu grupu, drugačiju grupu, onda su svi ljubitelj večernje škole i koji vole i koji gledaju, pogledal samo jedan, dva klipa i tako dalje. Sad ćemo napraviti grupu onih koji su, tako reći, aktivni studenti. I samo još da pokažem to, onog dana kada, znači, pitanja i odgovore, jer ću vam sad to objasniti, koji budete postavili tokom ovih zelenih časova, svi pitanja koje bude postavljene odgovore. E, su, I da li je može e, svako ko je uradio e, follow može na Twitchu postaviti pitanje. Međutim, kad dođe čas u kojem ćemo raditi samo pitanje i odgovor vezane za SEO audit, od tog dana pa nadalje, pitanja mogu postaviti samo subscriberi na Twitchu. Znači, mogu čatati svi i dalje ćemo to ostaviti. E, mogu svi čatati ali e, pitanja postavljati, zapravo može svak postaviti pitanja, ali ćemo dami će kopirati samo pitanja onih koji su pretplaćeni na Twitchu. Tu ćemo dakle malo razdvojiti i ta, tu je taj bitan dio. E, sad, koje i druge imate beneficije, tako dalje, iako znate sami da nisam ljubitelj od toga da pričamo, ali mnogo ste pitali, pa evo da objasnimo. Dakle, evo pregleda. Znači, podijelio sam u tri ciljne skupine. Pasivni posmatrač, učenik i podržavac, tako sam ga nazvao. Mislim da je smiješan naziv, ali o tom potom. Dakle, šta smatramo pasivnim posmatračem? To je neko koji subscribe na YouTube-u ili follow na twitch ili oboje i on ima pristup u ovoj otvorenoj grupi za to što gleda, jel? Ja on ima pravo da komentariše na Twitchu, ali znači od tog datuma neće imati pravo na postavljanje pitanja na Twitchu, a ima pravo na polaganje ispita i dobit će besplatan izradu i dostavu certifikata. Znači kao što je obećano, sve besplatno. Znači do cilja se može doći besplatno, ne zavisi ni od kakve marke. Što je meni jako bitno da svi imaju iste šanse, a ne da se nešto gleda kroz pare makar taj dio ne. Onda učenik. Učenik je onaj koji je subscribe, -o. znači tako sam ga nazvao, ne znači i da pasivni posmatrači nisu učenici. Samo sam im tako nazvao jer mi se žurlo. Dakle, subscribe na YouTubeu, follow na Twitchu i ima pristup grupi. I sad može biti jedno od ovo troje, znači ima jedno od ove tri subskripcije, iako ima jednu od bilo koje tri subskripcije, ulazi u pristup grupi večernja škola učenici. Tako sam je nazvao. Može da uđe u nju zajedno sa podržavacima. Vidite da se ovo pohlapa, ovaj dio. Dakle, to važi za podržavce. E, S tim da podržavac može biti i onaj ko je PayPal donaciju uradio. I sad je razlika sljedeća ko je uradio PayPal donaciju, on ima pravo na SEO audit, na ono što ste se prijavljivali. Ja ću onda pregledati ko je uplatio, ko nije uplatio. I sve sa audit, SEO audite koji su nešto uplatili, eh, oni prolaze, ako zadovoljavaju naravno kriterije, prolaze dalje. Prolaze u da će vama biti kao zadatak eh, na eh, tom završnom ispitu na SEO auditu a onaj koji na Twitchu se pretplati, on može postaviti pitanja. Dakle, podržavac je samo na Paypalu i on isto također ne može postaviti pitanja na Twitchu. Ako želi postaviti pitanja na Twitchu, mora se i subscribe Ali ima ekskluzivu da e, ima pravo na SEO audit, što učenik nema i u većinu slučajevima i ne treba. I svi i dalje, i podržavci, i učenici, svi imaju pravo na polaganje prijemnog ispita. Ko položi prijemni ispit, dobije zadatak za SEO audit. Ko uradi dobro, dobit će certifikat. O tom smo već pričali. Tako sada znate šta vam treba. Ko, je, tre, ko želi da učestvuje aktivno, postavlja pitanja i na taj način nas podrži, nek uradi subskripciju na Twitchu, Ko želi da nas podrži na drugi način, jer Twitch mu je bez veze, ili želi direkt poslati parle, ili želi uraditi seo audit, ili na taj način nas želi podržati, onda nek uh, uplati donaciju na Paypal. To je to. I u ovoj grupi, dakle, učenici koju ću ja ću link staviti na pauzi, da se možete vi svi prijaviti. I naravno tamo morate navesti ili Twitch username, nickname, ili Paypal email adresu. Znači, provjerit ćemo da li ste subscriber na Twitchu s tim e, nickname li, ili da li ste na Paypal s tim emailom nešto donirali. I onda ćete upasti. E, ne znači da kad vam istekne subskripcija, bilo koja, da letite iz grupe. Ne, to je samo oni koji su podržali, mogu tu biti. Tu ćemo se malo, kako bi rekao, tu će biti malo aktivniji, malo više dadnem, jer ljudi su ipak e, novčano podržali to. A na kraju ćemo imati grupu onih koji su završili certifikat i tu će se samo moći ući ako se završio certifikat. Gdje ćemo dijeliti poslove i ne znam nija šta sve rad, znači aktivno komunicirati, a e, to je najvrijednija grupa. E, da li će se u toj grupi nešto plaćati? Ja mislim da ne, isto da ne bi bilo fair. A za one koji imaju novac i žele da podrže, i žele da dobiju nešto za uzvrat, za njih ćemo osmisliti dakle te SEO audite na kraju, neku web stranicu na kojoj može se prijaviti da raditi neko SEO audit. Ali o tom kad dođemo dotle, ovo je sad za ovaj dio bitno. Znači u ovom ovdje dijelu još jednom ponavljam, idu ovi časovi, svak može sve ukoliko je follow na Twitchu, tek na ovom času pitanja se uzmaju u obzir samo od onih koji imaju subscription od tog časa pa nadalje. I ukoliko ste podržali e, projekat, moći ćete ući u Facebook grupu. Podržavanje se smatra, subskripcija ili donacija na Paypal. To je to, opće ento, taj dio smo završili. Na pauzi ide link do ove grupe, pa se prijavljujte. Sada je na redu da se zabavimo tim SEO auditom, da ga započnemo, da vidimo. Ja nikakav, sam samo izabrao strancu, malo sam klikao, nisam puno istraživao, i sad kad sam uradio neke semraš upite, nisam ni pogledao koji, znači, koji rezultat dobiju, samo da vidim da li je sve ok, da nije neka šuplja priča. I od svih tih prijava, kao najpodobniji, znači, za live prezentiranje, sljedeći projekat, što ne znači da ostali projekti ne valjaju, da ja njih ne bih želio live analizirati, tako dalje, nego uzeti u obzir šta jedan junior SEO treba da uradi, koliki red veličine stranice i kakvi problemi se pojavljivaju, da li je previše u nekoj niši ili je previše globalno, trebalo je naći neku sredinu u svemu tome. Sredinu nekako se pogodio s ovim sajtom, bilo je puno stranica u izboru, 5, 6, i ipak sam se na kraju odlučio za ovu stranicu. Ne znam čija je stranica, odmah da znate. Čovjek me nije kontaktirao, nije me molio, Apsolutno ne znam je li što uplatio na PayPal, znači nisam pratio to. E, ja sam ovu stranicu našao kao najpodobniju da učimo na njoj, da pokažemo SEO audit. A to je biomed.ba. ukratko, evo ovdje piše biljna apoteka zove se Biomed u Sarajevu. I oni imaju stranicu, je li? kao što vidimo na stranci imaju neke proizvode, imaju lokaciju, što je bitno je su lokalni biznis, imaju blog, kontakt, akcije i korp. Korpa nam da nas da se radi o nekom mini web shopu, što je ovdje slučaj. Ući ćemo u, u ovu apoteku, online apoteku i vidimo da imamo prvo početnu stranicu na kojoj bi rekao čovjek ništa se ne dešava, međutim ako scrollnemo dolje imamo a, kategorije. Vidimo da ima tu i medova, ljekovtog bilja, čajeva, biljni kap i tako dalje. Proizvodi koji su na akciji i onda odjednom svi proizvodi. Zašto baš svi proizvodi? To ćemo kasnije gledati, ali da otvorimo tipa šta nas interesuje, Ljekovi, gelovi, masti, kreme. Hajde, gelovi, masti, kreme, da vidimo šta tamo ima. Aha. To je to što ima nema nikakva selekcija po... Znači, vidite i sami po mojoj reakciji da nikad ovo nisam kliknuo. Stvarno nisam se bavio ovim. Znači, neki imaju kategorije, neki imaju podkategorije. Da li imaju podpodkategorije? Da vidimo za ne, znači najviše što imaju je podkategorije. Nemaju ni pod podkategorije. To je tamo. I ovdje imamo, kaže, imam problem sa pa razne bolesti nabrojane. Evo da vidimo, ja imam problema, zapravo nemam problema <laughs> sa ovim. Da vidimo, dakle, to su IURL i URL je oznaka proizvodna menstruacija. Dobro. E, Konapljin proteinski prah pa zvuči zanimljivo damire zar ne e dobro e, dobili smo prigled neki ajde da vidimo na blog o čemu se radi uglavnom kao neki kako se to zove kao neka enciklopedija jel to trebalo ranjenih biljka i trava koji zaista liječe E, opasnost kod pisanja o, o biljkama o bilju koje liječi jeste da uradite pogrešnu izjavu e, jer vi ako kažete kao što često možemo vidjeti na balkanu da tvrde je da određeni naturalni proizvod liječe rak e, to bi po zakonu to je po zakonu strogo kažnjivo ukoliko nemate izvor koji to onaj dajem im podršku, dajem utemeljenje. Da, utemeljenje je tačna riječ. E, vidimo da je ovo, ovo što je u blogu pisano zapravo liči malo više na... Na viki, ali pošto ima dole gdje ima kupiti čaj, onda e, su dodali proizvode. Dobro, ima neke logike zašto je onda blog, a ne viki. E, dobro, ulazit ćemo kasnije u detalje. Vidimo da imamo blog, koliko ima članaka na blogu. Kako ćemo to provjeriti? Uzmemo ovaj dio ovdje. Odemo na Google i kažemo sajt da nam samo izbacite 40, 40 blog postova imaju. Dobro, ok. Vidimo da je sve nešto tonik za mršavljenje, liječi, eliksir za želdac i tako dalje. Biljne, kapice, žele. Uglavnom ide u konotaciji da nešto liječi. Ne, ne vrednujem sadržaj, nisam pročitao sadržaj da bi mogao išta reći. Samo znam da ima vas nekoliko u koji gledate večernju školu, bavite se jako sličnim stvarima. Znači imamo sad ovu, nek se javi zapravo ovaj ova, čija je ovo stranica, nek se javi da zna, može meni privatno, jer ja sam zaboravio kom je to poslo. Mislim imamo u tabele, ali neću da gledam, neću da mi zavisi od toga ko je čovjek, ali javite ko je, da vas umrežimo. Dakle, ovaj čovjek prodaje recimo između ostalog, čovjek, žena, ekipa, firma, šta ja znam, mislim kažem čovjek onako, da otvorimo, otvorimo shop. Znači, i nema neki način kad sam u shopu da se vratim na početnu od shopa, jel tako? Nemam, to je ovako. A ima ovdje početna, ali mi je početna opet početna od strance, a ne početna od shopa. Malo loše riješeno, govorim ovako samo usability i neke stvari da nabodem. Nemojte misli da je ovo SEO audit. Ovo je samo da se malo upoznamo sa strancom da dobijete osjećaj. Pisat ćemo mi. Neću ja sad ovdje u vazduh pričat. Analiza je prvo što radimo, da vidimo čim nam se klijent zapravo bavi. Šta je njemu cilj? Moramo mi iznaći te stvari, pogotovo kao u ovom slučaju gdje je čovjek samo poslao URL i rekao, meni treba se audit. Ništa nije rekao koji mu je KPI, po čemu mjeri uspjeh, koje su mu dobre tačke gdje je vidio da napreduje, gdje ima problema, ništa nije rekao. Samo poslu SEO audit, evo ga, i tako ja sad pristupam, znači sam pokušavam nadoći e, šta od toga zapravo se krije za toga. E sad vidimo ovdje da ima med, imamo dvojicu pčelara, ako sam ja dobro shvatio na čatu, jel? E, pčelari, javite se, ubacite svoje proizvode u ovaj store kako da ne, mislim, obrost strana korist, jel? E, druga stvar e, ima, ja mislim da e, Anita radi e, neki, neki, leksikon za biljke, pa može onaj, povezati te članke tih biljaka sa vama. Da, tačnije da vam radi afilijet e, za ove stvari. E, dakle, na, na, svom, na tom svojoj enciklopediji, da na kraju, kao što ste vi stavili u blogu, ona možda stavi na kraj e, proizvode koji mogu kod vas kupiti. Pa e, onda ako neko ima u Hrvatskoj da isto radi, javite se. Ako neko ima u Srbiji, javite se da ti pa njoj, a niti da vam ona e, kaže e, da ona može staviti na svoju enciklopediju linkove za svaku zemlju, jer posjeta ima i svake zemlje. E, tako da e, ja vodim za klijenta. Zdravo, Admire. E, super što ti je klijent. Eto, klijentu sve ovo prenesi i kad bude video snimljen, Dadne mu nek pogleda, e, mislim da bi bilo korisno da dobijete i takve backlinkove e, da, li, a, da dogovorite afilijet programe, ukoliko znate to, naštimati nije neko mudro slovo. E, dakle, sami umrežavanjem ljudi možete postići, dakle, da imate više proizvoda i da imate već backlinkova i ljudi koji za vas rade afilijet. Ja bi to iskoristio, a ako to radi u Hrvatskoj o Srbiji, nek se javi na čat, pa se umjest, u, između sebe umrežite ukoliko samo pokrivate jedno područje. Ja mislim da ne vrijedi slati čaj iz Sarajeva za Hrvatsku ili Srbiju jer je poštarna skuplja nek čitav čaj. Tako da to je to. <kuh> Dobro, kaže Admir da namjerno nije dao više informacija. Ok, nek nis, to je sasvim ok, znači snalazimo se. Dobro, pitanje sada po čemu ćemo jel, mi to ocjenjivati. Znači, sad imamo stanje koje smo zatekli kod klijenta. U ovom momentu ćemo ga zamoliti, napisat ćemo mu e a evo klijenta tu, znači admire, ništa sad ne mijenja na stranci dok mi radimo analizu. Nikakve promjene, molim te, nemoj da radite dok mi ne završimo analizu. I onda kad dobiješ analizu i mailom ideš u implementaciju svega toga i onda možemo mjeriti stanje prije i poslije. Nemoj sad što ja spomenem neku sitnicu odmah tamo ići popraviti. Sačekaj da sve završimo, da imamo stanje koje smo predali, i da onda e, imamo stanje kasnije šta smo napravili, ukoliko vi to implementirate. To je jako bitno klijentu navesti, a ne da danas vam URL-ovi za kategorije idu ovako, jel? a sutra je nešto promijenjeno, onda ne možete konzistentno raditi. Zbog toga je jako bitno unaprijed klijentu javiti, e, ja upravo počinjem sa SEO auditom sedam dana ništa ne dirajte dok ja ne završim, inače neće vam biti od velike koristi to što ću ja pisati. To znači prvo sebi u tekicu zabilježite, a ukoliko klijent to ne može ispoštovati, nemojte raditi se u auditoru. Ako kaže mi moramo, nas ne interesuje ovo ono, odbaci klijenta. Sljedeći klijent dok ne razumije on o čemu se tu radi. Znači moramo nekako mjeriti šta je to sve donijelo, i moramo stanje analizirati, pošto nam treba nekoliko dana, to stanje mora biti stalno isto. I da ne bi neke nebuloze pisali, evo kopiramo URL-ove u naš SEO audit, dobije klijent i oni ne radi zato što je programir poletio nešto da popravi. Ništa ne popravljaj dok ne dobiješ plan i onda prelazimo, onda ćemo učiti, jel, kako se pišu tiketi, kako se piše SEO briefing za tekstove i onda ćemo tačno znati kako ćemo taj SEO audit pretvoriti u taskove i na kraju realizirati. Dobro, opet mnogo priče, ali jako bitne priče da skontate. I e, ovdje nema šta drugo biti KPI nego prodaja. Jel? Webshop je, prodaja je. Znači oni žele da povećaju, jel? Da povećaju. <laughs> Prodaju e, na internetu. Pošto ne znamo sada trenutno nije nam rečeno u kojoj kategoriji kod kojih proizvoda je najveća marza, marža. Stoga e, mi ćemo se koncentrisati na one proizvode koji e, po search volumu e, su najtraženiji u nadi da broj pretraga puta cijena proizvoda donese zaista više. E, toga. Dobro, nešto sam se bio prepuo da nisam vam pricnuo. Dobro. E, dakle, to je taj dio. Ovdje ćemo mjeriti. E, bitno je, evo, Admire, možeš nam reći da li pratite konverzije u Analyticsu. Znači, trebao bi meni sada pristup, to na Admir će mi dati, li večeras. E, sad ćete Admire napisati na koji e-mail, jer za SEO audit, ne možeš SEO audit raditi bez Google Search konzole bez Google Analyticsa i tako dalje. Mislim, možeš, mi ćemo ovaj danas dio odraditi, ali za sutra nam treba pristup da vidimo. Sada nas samo interesuje, klijenta bi pitali da li mjeri konverzije i šta mu je bitno. Znači, u ovoj fazi eh, on bi sami rekli da žele povećati prodaju, onda bi mi rekli da želite promet povećati ili profit. Ako je profit, u kojoj grupi da znamo gdje nam je fokus, na samom početku moramo znati imati cilj pred očima, šta je cilj? Cilj je da nakon SEO audita i implementacije tih predloženih tačaka, nakon Google što, Google što preradi sve te informacije, da nam poraste prodaja. <clears throat> A ako ne mjerimo u Google Analyticsu to, ne vidimo kolika je prodaja nego nekako se to računa putem nekih tabela i ne znam ti nija čega, onda to nije dobro. Treba u Google Analyticsu makar da se zna broj konverzija, koliko smo imali kupovina i koliko tih kupovina je došlo preko google I to na kraju mora se dići, jel? Ali nije to pravo mjerilo zato što mogu, može, mogu oni praviti tipa 100.000 maraka sa 500 proizvoda, a možda mi možemo 100.000 maraka napraviti 10 proizvoda ili 10 kupovina, a vamo 500 kupovina, zato što promijenimo ciljnu grupu, klijentelu i tako dalje. Tako da morate gledati u najmanju ruku na promet. E sad nekad mi javi imaju li onaj, mjere li promet putem Google Analyticsa, a ako ne mjere, onda nemamo šta plaho tamo gledati, osim neke druge stvari. Ali je bitno da znamo. Uglavnom, mi ćemo se praviti da imamo sve to i želimo podići prodaju. Jel? Promet, želimo podići promet. E, ova ideja sa ovim e, m, bolestima i to nije loše bolestima organima, simptomima bolje rečeno. E, šta znači plaho pita Mihajlo. E, plaho, ti znači puno na bosanskom. Šlobodno Pitajte te neke bosanske stvari koja ja izgovara, misleći da čitav Balkan to razumije, međutim desi se da to nije slučaj, pa pitajte. E, dobro. Mm -hmm. Lokacija, šta im je lokacija? Otvori novi page na kojem se nalaze i vidimo da je to poprilično mala radnja sa lijepim internet nastupom i da ova mapa ne radi. Dobro. Da li imamo snipece ili ne, to ćemo istestirati, hajde da vidimo onako, da dobijemo osjećaj koliko su se brinuli i tako. Da vidimo da li ova lokacija ima rič snipete. Naravno, provjerit ćemo, evo, local business ima. Pa dobro, koji je warning? price range nema. To je sasvim ok. Dobro, ajde da vidimo imaju li im proizvodi uh, rich snippete. Jel ovo bi daj me u shop, majke, ovo je baš malo uđu u A, ovo je link u uđu u apoteku. Katastrofa usability. <laughs> uh, ne, ne. Ovo ne bi trebalo biti u uđu u apoteku, nikako. Ali, dobro, nismo tu da analiziramo usability do te mjere. Inače, ja kad radim e, svoj SEO audit dio, na kraju dadnem ono kao attachment, kao prilog, e, usability prijedlozi, prijedlozi za usability izmjene i tako dalje. Brekinje, dobro, kora brekinje, da vidimo imalo ovo structured datu, Znači, ovako hodam ja po po sata, sat vremena po sajtu, da razumijem o čemu se radi, gdje im je fokus, da vidimo ovdje produkt, imaju produkt, četiri warninga, nemaju zvjezdice, nema ime brenda, dobro. Ali imaju, uglavnom ovi, ovi se trude u suštini, ovaj shop, nisam ovo ozbiljno, nisam gledao prije toga, ovi, su, evo izađe nam neki pop-up koji nismo tražili, jel? Njet, dobro, njet, dobro, nisam ga uslikao, a trebao sam ga uslikat za čas. Ovdje ima kao neki krug čemu on služi, ne znam, vidite li ovo. Dobro, imamo dole Facebook Instagram, da vidimo kako se brinu o tome. Dobijemo malo dojam o, o klijentu, jel? Blog novo, preporučujemo, ovo je kao neki pre-footer, jel? Ovo je footer, ovo je pre -footer. Zašto vitamin C, rujevina i brekinja u vrhu? Ne znam. Da vidimo, ovo je sve po 11 maraka, 15 maraka. Malo, možemo li poredati nekako po popularnosti? Znači ovdje bi trebao već taj sistem. Koji je ovo? Shop sistem, da vidimo. Šta je iza ovo? Wordpress, ako me oči moje ne varaju. Wordpress, WooCommerce, da vidimo. Jest, evo ga. WooCommerce. Dobro, ajde. Jeftino, ali dovoljno rješenje za ovo. Za ovaj shop i ne bi neki drugi uzimao. Da vidimo, dakle, biljnje kapi je 10 maraka. Ajmo sljedeća kategorija. Da vidimo malo ovako koliko otprilike ti proizvodi koštaju najpopularniji rujevina. Rujevina stavno, znači tu bitna, Evo jako bitno. Granula lakoće. Granula lakoće. Venosil krema za vene. Dobro. Kurkuma s crnim biberom. Dobro. A Bexol, tablete. Aha. Omega 3. Dobro. I vitamin C. Ok. Vjerovatno je htio prije futram ovaj vitamin C da digne gore. Jel? Alo, Vera, čisti sok. Uf, 27 raka Dobar, dobar proizvod, vidimo da najpopularniji proizvodi su tu, znači Omega 3 je najskuplji. Znači moglo bi se vjerovatno na njemu više prometa onaj napravit. Ako je ranking za Omega 3, recimo, ovo su sad ti top proizvodi, ako je ranking za Omega 3 slab, njega ganja da poveća promet. A možda je marža na granulama veća nego na mm, omega-3. Zato, pošto nemamo podatak, mi pucamo na to da bude dakle, što veći promet. Uljeno čurka, i dalje je od omega-3, a loja vera čisti sok. Ovo je sad, recimo, e, jedan od pojmova gdje bi ja pogledao traži li to iko. I to ću sad upravo raditi. Nije mi jasno da li neko ovo baš traži, Ubosni uh, i tako dalje, ja ću to samo u... Aloa vera sok ću ja čak nije ću ni čisti. Jeste primijetili da vježbam č <laughs> Da vidimo, u Hrvatskoj 590 je vera sok, ubosni 210. Pa ljudi moji, da li je ovo moguće? Aloa vera sok. Dobro, ajde da vidimo čisti sok da li neko čisti je nekako čudno, ali sto postotni ništa od toga. Znači, premalo pot... pretraga, ali aloa vera sok potraga je tu. Dobro. Fino, ajde da vidimo dalje. Selen. Aha, monokapsel švapski proizvod, očigledno. Dobro, Selen, da li traže ljudi selen? Nije ni selen baš jeftin. Selen. 720. Pa, fino, ovih ima pretraga za ove stvari. A omega 3 tablete moramo ukacati. Jel omega 3 tableta? Jel omega 3 naravno da se puno traži. Tableta. Ništa tablete. Omega 3 masne kiselne tablete, tablete omega 3 tablete, pa eto ima i toga. Čudi me da naš narod to više ne konzumira. Dobro, ajmo nazad na kategorije da vidimo šta još imamo. To su dodaci pres, prehrane, gelove masti, biljni mehlem za hemoroide. Hajde da vidimo za hemoroide, ovo je jako česta, nazovi je tegoba, nije ni bolest, hemoroidi, za hemoroide. E, jedan poznati e, SEO e, je prve sve pare zaradio na, e, bila je stranca o hemoroidima, znači sve o hemoroidima, to je davno bilo, e, a poznati ovako i na američkom tržištu, on se zove Markus Tandler, poznati kao Mediadonis. I prvi svoj projekat koji radi u životu je bio sajt informativnog karaktera uh, gdje je stavljao acens da zarađuje, uh, jeste bio o hemoroidima. Vidimo da za hemorilijek, za hemoroide, prirodni lijek, krema za hemoride, evo je 320, a ovo je krema, jest, mehlem, pa dobro mehlem ili ja sad melem jeli u Srbiji, a mehlem u Bosni. Um, da li možda ovo vrijedi preimenovati u krema? Da vidimo, ima i čaj za hemoroide. Krema za hemoroide, prirodne za hemoroide koji krvaže. Baš su danas ukusne ove teme što smo izabrali. Najbolji direkt, šta je dobro, svinska mas, lijek za hemoroide, dobro. Ima svega? Dobro, sam se pitan kad će gavež doći. Ulje slatkog pelena, bučino ulje. E, ovo je već konzumerskih. Ovo bučino ulje, zasigurno da ima veliki potencijal. Da vidimo bučino ulje, ako je naš narod svjestan svega u životu. 390, da. E, sad je pitanje koliko njih koji guglaju bučino ulje, oni zapravo želi kupiti ali dobar kivort. I skupo. 250 ml, 15 maraka. Tu se može svašta napraviti. Ulje konoplje, to mnogi traže. Da li da kupe, ne znam. Argan krema, i nju poznajem, nažalost. I gođi krema, dobro. Da vidimo argan krema, samo još da malo dobijemo utisak o kremama. Argan krema, Ako sam ja dobro upratio, aha, evo ga, sjaj krema za lice, argan, Deme me vratit, na overview majketi, argan krema, argan krema za lice, slabo u nas traženo, imaju, evo, pravi, e, s brendom se traže češće nego onako. Ovo je neka bio belina, nije na spisku ti brendova. Dobro, ajmo vratit se nazad. Ljekovito bilje. Čuj, mogu i bilje kupiti. Dobro. Nema glavne biljke na spisku, ali crvo toči na jastuci. Šta li je ovo sunce, ljudi? Jastuci protiv reome, gihta i otaka. Ovo u Njemačkoj ne znam da li bi ovako moglo proći, ali to je tipa mi ne dijelimo pravne savjete, ali možemo im komotno napisati u napomeni na kraju SEO audita da možda bi bilo dobro da provjere i da makar neke izvore stave do toga, jer ako neku kupi ovo i ne pomogne mu, ima pravo da tuži. Sad, što u nas neće niko tuži, to je nešto drugo, ali e, trebalo bi pripasti. Dobro, mislim, biznes model u alternativnoj medicini je svakako da se ljudi nadaju. Ali glupo ako imaš neku tešku bolest pa se nadaš pa te onda nešto ukopa. Tu treba pripaziti sa tim nekim savjetima. Nije se sa zezat ni sa jetrom ni sa pubrezima. Ima ljudi koji idu na dijalize i to pa pročitaju da je nešto dobro, a možda nije. Možda se nam tu malo previše strog, ali ja bi u tom segmentu malo pripazio. E, medovi, da vidimo kako ima medova. Med, borove iglice. Ovdje već vidimo da je neko pa nije baš razmišljao onaj, u smislu kako na daj med od borovih iglica, valjda. Vidimo da kad je bolest pitan, piše, evo, med za pluća i bronhije. Ok, med za pluća i bronhije, valjda za tego, ja. Ali eto, e, i to nije korektan naziv, ali razumije narod. Med za pluća i bronhije puno bolje nego med borovih iglice. Med od borovih iglica bi bilo, a da vidimo kakvi to medova ljudi traže. Ajde da vidimo baš med. Imal tu med od maslačka. Zašto maslačak? Ne znam, to će nam i na čatu objasniti. Čuvarku, čan, džumbir i med, cimet i med, kurkuma i med. Med od maslačka i dalje. Med i bijeli luk. Med od borovih iglica. Evo ga, 170. Bilo bi, bilo bi ljepše da je to tako, a pohvala ku je radio opakovanje, pakovanje, super je. Iako je za med, baš je neobično da je crna tegla i... Njet loš dizajn, njet loš. Dobro, med za jetru, med za miome i ciste i tako dalje. Dobro, ok, tu može, tu kod medova ima para. Med, borove igrice, med, borove igrice. Tu kad neko traži, normalno da traži da, da kupi ili da vidi kako se pravi. Al' 170 tu nije loše. Parfemi. Jedan parfem i to are Pravit ću se ovo da nisam vidio. Prirodne boje za kosu. O, ovo bi moglo biti interesantno. Dakle, prvi korak, još jednom ponavljam, prije nego što bilo šta krenete, je da razumijete šta klijent hoće. Nekada ni on sam ne zna, pa vi mu trebate reći. To i to trebaš ovako poredati, nije ti ovo džaba bestseller i to. Evo, ja imam sad ovdje report šta je bestseller, jel, za svaku kategoriju, i to je super. Da ga nemam, da nema ta opcija da filtriram po popularnosti, što je u suštini filter za koliko je prodano, E, jeste, ja bih pitao klijenta, da mi listu svih proizvoda koji se najčešće prodao, da mi listu proizvoda gdje ti je najveća marža. Moraš mi uopšte reći kolika ti je marža. Neki se boje od toga da kažu. Nek dajem samo listu proizvoda poredanih po veličini marže. Da mi na vrh liste je najveća marža, a na kraju liste neki možda i sa negativnom maržom. Nebitno kako ćeš poredati, ali da ja imam osjećaj šta, je tebi, šta bi tebi najviše donijelo da ti prodam. Razumiješ? To klijentu kad objasniš, on će ti dat. Ali ako mu tražiš cijene i još marže u procentima, kao pa to ne znaju ni moje radnici, zašto bi ja to tebe slao? Balkanski mentalitet, ok, ne moraš, daj mi samo poredaj po tome da znam koja, koji proizvod ima najveću maržu. Pa ti, Admire, ako možeš, pošalji mi na e-mail www.sevc.skola.gmail.com uh, listu proizvoda poredani po marži, znači na vrhu sa najvećom maržom, na dnu s najmanjom maržom uh, i uh, ne moraš mi reći kolika je marža i to, samo da znam na koje proizvode bi se vrijedilo koncentrasat i ako imaš tipa izvještaj za 2019. koliko puta je koji proizvod prodan. Jer potom je možemo vidjeti, znaš, ako imamo dva proizvoda koji su po hiljadu, Uh, onaj pretra, uh, prodaja, a ovi ostali si po 50, po 20, onda vidimo da je tu veliki potencijal i tu je vrijednije skočiti trice na jedinicu nego sve ove ostale gurata. Može biti obrnuto da ti pod 50 što imaju da su zapostavljeni, da samo nekima treba malo internog linji džusa da isplivaju na površinu. A da bi znali uopće šta ćemo gurati, moramo imati neki pregled stanja. Uh, dobro, danas neću doći do tih stvari, zato molim Admira da nam pošalje za sutra, ako želi, ako ne pošalje, mi ćemo se opet snaći. Idemo dalje, prirodne boje za kosu smo htjeli vidjeti. Dobro, prirodne boje za kosu koje prekrivaju sjede, vidite ovo, long, long tail. da vidimo lako, something went, went wrong, I know. 30, a u Hrvatskoj, evo ga, po, po po Hrvatskoj 260 prirodne boje za kosu. Dakle, ima potencijala, dobra kategorija, ne tako skupi proizvodi, ali lijepo, lijepo. Sigurno da ima prije svega malo e, starijih žena ili oni koji imaju svjetljivu kožu, koji to žele riješiti prirodno. Sirupi, sirupi, medni sirup, sve isto, vidite, tri proizvoda, isti naziv, Jel' ovo isti URL? Eko, meni... A, ovo je Eko Pin, ovo Eko San, ovo Eko Vit. Ne, ne, znači ovo... su si aspekta, ja ne znam zašto da kliknem. Imam sad kašalj, gdje trebam da kliknem da prođe kašalj? Ne znam, ne znam. Hoću sirup da kupim prirodni, neću da se trujem u apoteci, mislim, tako narod kaže. E, nego želim prirodni sirup za protiv kašlja. I ne znam, sad moram ući u svaki ovaj da vidim. Ajde imaš taj medni sirup, vidi razlike, 9, na 12. Kakva je razlika, zašto? Pčelni proizvoda i propulsa, one... Stimulira prirodnu odbranu vašeg organizma. Dobro. Znači, eko pin medni sirup za imunitet. Evo, tako nešto. Da vidimo ovo. Soka cekve koji rad jetre. Evo ga. Za uh, pot, za jetru kako kako kažu. Jes za jetru i krv, za jetru i krv krvnih elemenata. I makar bi bilo onda jasno da ima šta za moju kašalj. I, premorene školske djece. Aha kod djece je sa smanjenima za djecu. Znači, ekovit mirni sirup za djecu ili za nestašnu djecu. Ovaj garant ima malo alkohola. Joj, koja je ono bila, čuvala neka žena, kako se zvala, baba ranka, ovako nešto, čuvala djecu i čudilo se, im, ovi roditelji imaju hiperaktivno djecu, i kad kod baba ranke dođu, dođu, djeca, djeca mirna. I kad dođu pod njih mirna. A kad idu u obdanište, po njih divlja djeca. I tako baba ranka rekla, ne može više čuva djecu. Pa kaže, on na kraju roditelji, pa de nam, kaže, djec, kako, na koji način si ti tu djecu smirla. Ma kaže, ja svaki put malu hapicu, malo travarice i oni budu dobri zaspu ko bebe. Tako da... E, ima ti metoda odgoja djece. Kod baba Ranke. A uspješna je bila, djeca su slušala. Kod premarne školske djece slabe koncentracije i povećanog umera, te pri uporavku organizma poslije bolesti i za jačanje imuniteta. Dobro, ovdje je dovoljno napisati medni sirup za djecu. Jel? Da li medni sirup ima e, pretraga? Medni sirup. Inače, ovo vam je sad klasični primjer, znači klasični primjer kana, kanibalizacije. Ako je ključna riječ medni sirup, ova tri proizvoda se između takmiče za to. Ako u sirupima imamo samo medne sirupe, zašto zovemo sirupi? Mogu smo odmah kategoriju nazvati medni sirupi. Međutim, može biti da ovdje se proizvodi mijenjaju, odlaze i dolaze. Da pogledamo medni sirup, pa i ne, deset. Znači, bolje je sirup za ovo, sirup za ono, sirup za ono, da sad ne tražimo. Znači, da li je to tako. A zašto ne bi tražili sirup? Imunitet, kad se već uvjeravamo da se uvjerimo da vidimo sirup za imunitet, 210. Samo što mene rijetko kad osjećaj vara, a vi morate provjeriti. Zato sam i ja sad provjerio da ne ispanem u furan. Evo vidite, znači bolje je bilo da svaki od onih sirupa ima neki naziv koji će i korisniku koristiti, a na kraju i njima za seo. Zdrava hrana, Zar ima nezdrava hrana? Ima, ima naravno. Kurkuma prah. Ašvanganda <laughs> u prahu. 100% ovo ima search volimo Kako je ovo najprodavanije? Šta radi ova Ganda? Ovo obo, obavezno kucam vama, jer kad nađem nešto što nikad nisam u životu čuo, to me posebno interesuje. Ashwang, vidite, ubosni ljudi traže ovako ispisanu ašvanganda 210 puta. Bravo, bravo, lijepo odrađen posao, prije svega što ste nabali proizvod. Aj, uvertska biljka, ok, širiko ja, kod stresa i hroničnog umora. Aha, očigledno funkcioniše čim ljudi toliko to uh, m, naručuju. Ovaj proizvod možete naručiti pozivom na broj. A zašto one ostale nismo mogli naručiti pozivom na broj, da se uvjerimo da nisam prosvirao? Ajmo, ajmo, ulazi. Idemo, idemo. Može i ovo. Ok, tek sam sad uočio ovo, znači toliko o usability -u. Znači ušao sam u proizvod, tek sam sad ovo naručio, je ovaj proizvod putem Vibera. Ovi ljudi, ovo je velika pohvala sada, što ću reći, odlično su shvatili naše tržište. Znači odlično prva liga. Dakle, e, najkorišteniji e, messenger je Viber ili ti ga Viber. E, ima ljudi koji vole pisati i da to riješe pisanjem, ok. Ima ljudi koji vole nazvat, neće da tipkaju, da ti men to pošalji, sine, dede, jer na ovu adresu i tako dalje. Sve ok, perfekt rješeno. Dakle, pošto je u nas, uh, ajmo je nazvat, eman emancipacija uh, uh, interneta, kako se to zove, mm. penetracija. Penetracija uh, internet tržišta, internet trgovina i navika online kupovine uh, mala, i ljudi bježe od toga zato što ne znaju naručiti, s druge strane što nemaju kreditne kartice PayPal i e, što s druge strane šopovi često ne nude s pouzećem. U našim tržištima bi uvijek nudio s pouzećem, je da će par biti otiću prazno, ali taj rizik vrijedi jer tako ljudi najčešće žele plaćati. Čak će prije plati uplatnicom nekreditnom karticom na Balkanu, trenutno je takvo stanje. E, lijepo istaknuto, da i može se putem Vibera i oko leti kao što vidite od svega ovoga na Viber. Tek onda će od Vibera odvući po pogled na broj telefona, a ovaj ovo dugme je u suštini pasivnije. E sad, ako oni znaju da na Viberu imaju više narudžbi nego putem shopa, to može biti zato što je tako tržište, a može biti i zbog toga što e, su prioritete ovo kontrolcanje očiju uveli ovdje da prvo letiš na Viber pa tek onda na korpu. Znači CTA button za dodaju korpu je pasivniji od ovog buttona koji bi trebao biti manje e, bitan. Možda, e, ukoliko je tržište recimo 50-50, pola narudžbi kroz shop, pola na ovo, ja bi ovo istaknuo. Jer imamo ma manje hesla, manje rada oko njih, na Viberu se moraš pisati, tako dalje. A ovdje nekako navedeš na to. E, da bi to promijenili, savjetujem, i to ću pisati u SEO audit, i to mogu odmah e, napisati kao, vidite, znači šta radim? Ono što ću zadnji rad, pišem sada napomene i stavit ću, e, savjetujem da e, za online kupovinu e, podarite m, određen popust, i 50% naspram narudžbi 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 putem vibera ili telefona. Da malo, da im dadnemo stimulaciju da pokušaju, dakle, da odrade to online, a mi imamo manje troškova na kraju. Neko se mora javiti na ovaj telefon, neko mora raditi E, možda to gazda sve sam radi i to je sve super, ekstra, ali treba se rasteretiti, on se treba baviti drugim stvarima i ukoliko nije odnos 90-10, znači da je 90% kupuje putem Vibera i telefona, samo 10 kroz web shop, trebalo bi malo lagano ih e, navoditi to da kupe to online. I kažeš mu na telefonu, e što ne bi ti to online kupi, imaš 10% pops, tako kupiš online. I on makar onda proba. I onda on se javlja, e, ne valja to na trećem koraku, sam nešto kliknuo, sve se razvalo. Dobit ćeš odmah user feedback od, um, od korisnika gdje se nije snašao. Možda sve radi, ali se on nije snašao, i onda možeš popravljati. Odličan način, odlično napravljeno, savjetujem da doda to da malo više ubaci. Ovdje umjesto, evo pojavljuju se ove strelce, te kad dođem preko, Ovdje treba plus minus staviti da se, jer ovo oni ne vide, vidite, oni ne znaju, ja znam kao power user da će ovdje nešto se desiti ili da ja mogu sad ovdje dva ukucat, ali običan korisnik nije svjestan da ovdje može sad ući ukucati pet. U korpu nismo nikako išli, išli će, ićemo samo da dođemo zadnjeg proizvoda i pauza će čekat sve dok ne pregledamo ovo, e, zato da mi ne izgubim flow. Znači, Ashwanganda u Prahu, odličan nisam pročito zašto služi, Stresa i hroničnog umora. Ok, dobro. Kurkuma prah, da vidimo i to. Kurkuma. A kod ovog ashwagandha je bitno potražiti sljedeći. Ashwagandha. Ashwagandha. Da vidimo koliko se traži kad se napiše na našem. I više. Šta ćemo sad raditi? Uzeti engleski ili bosansku varijantu. Uzet ćemo obje. Stavit ćemo Bosansku, Zagradu, Englesku varijantu za ovaj proizvod. To ću sve kasnije napisati. Zavratit ću se ovdje milion puta. Ali da vidimo, o, o, ovo stvari koje vam ono nadođu, malo ideje da vidiš šta bi moglo, gdje bi moglo. Ja su propustili kakvu priliku. Ako im ovo proizvod, bolje je da su za oba dvije stvari na Google tu gdje bi trebali da budu. E, dobro, kurkuma prah. Ja uopšte nisam ni gledao kakve imaju pozicije, nisam do toga ni došao. Znači ja stvaram sebi razumijevanje o biznis modelu. Ne želim da dijelim nikakve SEO savjete zato što je KPI za SEO profit. Nemojte zaboraviti. Prije nego što bilo šta uradite morate razumjeti što se to iza događa da bi mogli dati instrukcije kako on dalje da ide. E, ono što poslije toga slijedi je sve tap, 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 sve step by step, kao što ćete vidjeti nakon pauze kad krenemo s tim pisanjem, jel? Ali ovaj dio je izuzetno bitan da, da, da dobijete jako dobru sliku. Kurkuma prah, kurkuma prah, ništa. Kurkuma prah cijena 50, ali kurkuma prah sam posebni, ništa. Dobro. E, da vidimo da je apetit u teglici ništa mi ne kaže, opet jedan od proizvoda. Čak nema ni opisa zašto služi. Katastrofa, zašto je to bestseller? vjerojatno. offline kupci su navikli na to, znaju šta je to i kupuju sada online i ukcaju apetit teglica u pretragu i kupe sebi par komadića. Ja, nažalost, ne znam zašto služi. Apetit teglica vjerovatno podiže apetit djeci, imunitet u teglici podiže imunitet djeci. Vrlo vjerojatno. Dobro. NSMSM prah. Ovo isto nešto čudno. S toga ću ga ukucati. Da vidimo šta je to. Bravo, nedime je kliknuo X. Inače da vratite tab koji ste upravo zatvorili je Ctrl Shift T. Pa vam vrati zadnji tab koji ste slučajno zatvorili. Ništa, NSMSM, -s ništa da vidimo. NSMSM, -s Nsmsm u prahu, Pš, šta je nsmsm, msm prah, aha, msm prah, šta je msm prah? O vidi ovi, ako se prvi put susrećete s povezom nsm, savjetujem da upamtite tu kraticu, pa ja bukmarkuju, aha, aha, dobro. Metil metan. Aha, organski sumporni spoj. Ovo, ovo je smrdi, gradi Gradi čisti tjelesne stance. A ovo, ovo, je neka... A, vidite, opet, jedan primjer, iako nismo na onom sajtu. Krenuo sam izlaz, dobio sam exit intent pop-up, nisam nigdje kliknuo i skočio mi je. Šta slijedi? Tačno je čovjek napisao. Želiš? <laughs> ovo nije tačno. Nego ovako treba pisati kod ovoga. <laughs> e ovo je ispravna verzija Ovako bi to trebalo da glasi Gdje je sad nesto? A ugasi se Umjesto želiš 10% popusta treba pisati želiš 10% penala Jer tačno toliko penala će dobiti e, Dobro, shvatili smo o čemu se radi Ja sam malo izigrao e, Ko je ovdje najskuplji proizvod od ovih Vidite ovo, 0,70. Instant napta kod džumbira sa limunom. Ovo nikada ne bi trebalo da bude tu. Osim ako se ne prodaje u enormno velikim količinama. Evo ga još ovo, ove alge. Neću više, dosta mi razmijevanja. E, kelp, kombu. Šta je kelp? Prirodni diuretik. Aha, čuj tu. Deset pretraga. Dobro, kombu. Da, alga, kelp, kelp. Dobro. Kombu. Alga kombu. Dobro, alge. Dobro. Ok, shvatili smo. Ajmo sad jedan proizvod samo u korpu. Da vidimo ako naručim 100 komada. Može li? Može. Ajmo se klad da nemaju 100 komada na lageru. Znači, ovaj shop ne vodi lager koji je povezan sa offline -om. Ako imaju 100 komada, svaka im čast. Vrlo vjerojatno nemaju dostava 6 maraka na neogrančen, za neograničenu količinu. Ovo mi nije jasno šta znači i ovo mogu baciti u neke te svoje usability savjete e, koje vi i kao e, možete reći meni nije bilo jasno, meni, n, meni, nije jasno šta oznaka predstavlja. Sad ćemo ukcati tu oznaku i rećemo oznaka TTT ispod e, CTA batna za kako ga oni zovu. Dodaj u korpu. Dodaj u korpu. Predstavlja. Samo na, vi nemojte dijeliti uzabiliti savjete, nego vi kao junior slobodno zakačite tipa ovo mi nije bilo jasno. Možda to i kasnije bude gazdi jasnije što ti nešto predložio jer nešto nisi razumio. Ne očekiva se odvar Junior SEO da vi to sve razumijete. Samo da vidite ovo, dobijete osjećaj. Dakle, pošto je KPI koji ćemo kasnije zapisati, prvu stvar u SEO Auditu, po čemu se damo mjeriti i šta čemu služe te e, mjere, o, zapisat ćemo taj KPI. Idem dalje dodati u korpu. Dodao sam već 100 u korpu, sad ima 200. Prirodna način bio da idem direkt u korpu, kupom kod, nemam. I sad ću ovo dignuti na 2000 komada. I dalje i 2000 imaju, znači od o, 100% nemaju povezano s lagerom, jako loše. usability završiti narudžbu Vidite, najbitnije dugme na stranici je bijele boje. Znači ovo je sad, pošto sam onaj e, junior SEO u ovoj ulozi, ja bih rekao, dodao bih e, industriji, znači ne dijelite savjete, samo kažete industrijski standard za check out dugme u vašem slučaju, slučaju e, završi naručbu, završi narudžbu, narudžbu bi trebao da bi trebalo privlačiti najviše pažnje u tom, na tom koraku, a trenutno je bijelo što je vjerovatno suboptimalno. Znači, ne dijelite usability savjete, niste usability stručnjak. Ako imate nešto ste primijetili, ovako se izraste tipa u kratko rečeno na naški, E, ja sam naučio da to tako ne treba možda sam u pravu možda nisam ali moje je da vam kažem da sam primijetio da to može se bolje idemo na završi narudžbu i sad ovo sve treba popuniti i onda idem na naručite plaćanje prilikom preuzimanja znači nema nikakvo drugo plaćanje osim poduzeća ok ako od svih metoda odustaješ imam samo ta ok Neću sad dalje, nije ovo usability audit, a vidimo da ova mutna, ovo mutno dugme zapravo je neki e, messenger, neki live chat, evo ga od talk to, e, koji se na ostalim strancama, evo sad pojavljuje. To je Admir sad čačkuo, iako je rekao da neće čačkat. Ja ste svi bili svjedoci da je napisao na čatu da neće čačka dok mi radimo, dok ne završimo sve audit ova tri dana i evo ga sad je čačku popravio ovo. Aj dobro, nema veze sa SEO-om pa nek si popravio. E, dobro, akcije, šta su akcije? Tu ništa korpa i blog blog jel ima pagination, paginaciju, ima samo dvije stranci, iako ima 40 članaka. Vjerovatno ove ovdje idu po ne, ovo su tagovi. Dobro, to bi bilo to. Znači sad smo radili pregled, sad možemo na pauzu pa ćemo krenuti prilike pričati. Samo da vidimo za glavnu strancu, naravno, ključna riječ za glavnu strancu je biljna apoteka, jer prodaju online sekundarna ključna riječ je bio apoteka Sarajevo. Brand definitivno nisu, iako su napravili i lijep logo, i lijep shop, online shop, e, offline nisam bio, tako da ne mogu reći je li lijepo ili nije, ali u, sve u suštini lijep jedan primjer srednjeg nekog sajta za kojeg mi možemo uraditi nešto. Dobro, moram ja malo odmoriti. E, sada ide Facebook grupica, dakle, Facebook grupica za one koji su e, podržali nas na Twitchu subskripcijom i oni koji su na PayPalu dakle donirali, oni mogu dakle da se e, da se prijave u ovu grupu, ko ne popuni tu pitanje hiljadu milion tri miliona posto neće ući u tu grupu. Dakle e, Evo link, link je dakle, e, evo i na ekranu, bit.li skroz, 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 skroz se učenici, se učenici. Kad otvorimo, dobit ćete Facebook grupu tu i tu, pošto ovdje, hvala Bog, nisam ulogovan, ništa se ne vidi. E, na Instagramu vidimo da drže do Instagrama. Šta me sad handriš? Drže do Instagrama, imaju URL ovdje, da li URL vodi na normalnu varijantu, vodi. E sad, ja ću se nakon pauze prešaltat, e, vjerovatno onaj svoj drugi browser, zato što tamo imam sve plagine. E, a ovdje smo samo onako okvirno pregledali stvari i vidimo na Facebooku također postoje, ima li stranca, ima i tu stranica e, navedena, evo je tu. Evo je tu. Sad ne znam je li HTTPS ili nije, ali uglavnom vidimo da se i o Facebooku poprilično brinu. Da vidimo kakve su im recenzije. Ima recenzija iz 2019. Pet recenzija, jel? Pet, jest. E, tri recenzije ovdje piše tačnije, ali dobro, imaju recenzija i da vidimo na Google kad tražimo dakle e, biljna apoteka Sarajevo, evo komplet ćemo njih tražiti, samo da vidimo kako i Google prikazuje. Imaju site linkove, što znači da imaju pomalo autortija i sve to. Imaju lokaciju, imaju 10 reviewsa, 4.9, lijepo. Šteta što nema tu zvijezdice, možda ima za određene proizvode. Lijepo, lijepo. Solidno urađen, baš nešto što bi vjerojatno moglo se sa seom dosta popraviti. Dobro, znači, još jednom, ja sam link stavio na čat, ja sam, evo još jednom link, idemo na pauzu, jesam, sam, baš sam dobro kopirao link, odlično, svakam čast. Evo, ovo je link, bit.ly kroz se ucenici, vi se prijavljujete. Idemo na pauzicu za 5 minuta, znači 8 i 23 nastavljamo i onda krećemo kuckati. Dobrodošli nazad. E primjer što nastavimo jedna nova inovacija. Vidite sad ovu, gore desno u čošku će se sad pojaviti Tup. jedna čašica. U toj čašici se nalazi, znači kada neko followuje, subskriba ili uplati one bice onda se puni ta čaša. A ako se čaša uspije napuniti onda ću ja nešto posebno da kažem, uradim ili tako dalje. Prvo da vidimo možete li vi na puntu u čašu. E, dakle, možete, vidite da je danas bilo dosta subskripcija i da su sve te subskripcije u obliku zvijezdice, vamo gore, da su uletle u čašicu i ima neki followera, ako dobro vidim, tako da ako neko nije follower i subscriber, vidjet ćete kako uleti grafika kada iz upadne, dakle, u tu čašu. E, malo za frekancije, da svaki put pokušamo napun tu čašu pa da vidimo kako to ide, možemo s tim nešto interaktivno uraditi. Što je bitno, ti bitci, dakle, bitci imate dole kad čatate, dole desno, vi ćete imati nešto kao dijamant, kao baklava što izgleda i pored njega smiley. Smiley je za emojije, znači koristite te emojije, evo sad je Stefan abonirao. sad vidite ulijeće Stefan gore desno. Ulijeće i sad će ova zvijezdica njegova da upadne u čašu i lagano puni čašu dalje. Hvala ti Stefan za demonstraciju subskriba i čaše. E, dakle, šta sam bio pričao? Ja, kod bica sam stao. Dakle, sad ima samo jedan bica, to je aplauz. Morate kupiti te bice, 100 bicova je, ja mislim, 1 euro. I 1 euro i kupite 100 bica i onda možete aplaudirati za 50 tih bicova. I onda se javi unutar samog videa, se javi taj aplauz. E sad, Nezir će nam pripremiti posebne dakle, audio bicove za vas da možete ubacivati Kao na primjer, joj, kako je to pitanje, ili džeti je ba, ha, jedan, ili tako nešto, znači napravit ćemo par uh, tih bicova, pa vi možete ubacivat, malo se zezat s tim, da i vi učestvujete u streamu i na kraju na youtube da to sve završi, da bude zanimljivije, jer ipak tu smo i da se družimo i kao što vidimo ide nam odlično. E, dakle, to je taj dio i napomena kasnije za parti, Neza je odradio prvi svoj mix nakon dugo, dugo godina na najnovijem kompjuteru i danas će nam pustiti. Ja sam već imao priliku da čujem, poslušam, <clears throat> odličan, odličan, dakle, miks, e, mix, tako da se radujem i tom partiju, sada ide to. Nezir je uzeo da moju, moje sviranje gitare obradi u, neki tamo, u neku pjesmu, još dodaje bubnjeve i to kad doda bubnjeve onda će, evo ga još jedna zvijezdica, tam u čašici, e, onda će pustiti i tu pjesmu što se ja to nešto sviditsko na gitari, jest da je on to onaj skratio i ukrasio, e, ali odlična će biti pjesma, pa pustit ćemo prvo tu varijantu, a možda jednom budete imali priliku da čujete čitavo to s moje sviranje, ili ti ga drkanje po gitari. Dobro, idemo nazad back to business. Nadam se da svi kliknuli koji trebaju u grupu. E, kasnije ću to poodobravati, Nikoga sada na pauzi nisam odobravao, nek sam malo odmorio. Jer ovo zaista zna neka da, da istrpi čovjeka. Dobro, makni, ne ovaj prozor, muzika je ugašena, polijećemo. Dakle, u sem raš sam ukcao za još bolji pregled, je li e, ovaj dio da vidimo o čemu se radi. Al torti skor kao što vidimo veoma nizak. Sjećate se da je Geek Tik imao 26 29, ali nije loše. Za 223 keyworda, dakle je u, ima neki ranking. Ima 258.000 backlinkova. Znači k predstava kilo, to jest puta hiljadu, m je milion, kao što znate, b je bilion ili tiga milijarda na engleskom, američkom, metričkom sistemu. Ima, međutim, samo 29 domena i 36 različitih IP-eva. Hmm. Znači, 29 domena, 36 različitih IP-a. Kako to ide? Pa neke poddomene imaju svoj IP. -u. Vjerovatno, nekoliko velikih sajtova je stavilo backlink njima na, u sidebar ili u footer, pa i na cijele stranice. To ćemo pogledati. Vidimo da ne plaćaju oglase, Google AdWords im je ugašen non-stop. I vidimo da imaju lijep, lijep, lijep rast od, od kad je krenula seo škola. Jel, nije, malo prije, septembar. Evo možete reći da su u oktobru krenuli, septembar, da. Augustu se krenulo raditi lagano sa 15 rankinga na... Nije rankinga, nego... Uh, posjeta od prilike 1700 posjeta organski misli semraš. Dakle, jako lijep rast. Pitanje je da li je ovo odličan rast ili je mnogo, mnogo bolje. Uglavnom nisu puno pogriješili jer rastu. Sad, da li je moglo brže, bolje, to nije bitno. Odličan posao, Admire, ako se zadužen za ovo bio, fino to izveo. Vidimo da su i u Hrvatskoj se nalaze i nešto imaju u Srbiji kivorda. Ovdje imam top popis, o tom ćemo kasnije. E, organske pozicije su i najčešće, vidite ovo, od dva, druga, treća stranca i, če, i dalje na Googlu. Dakle, jako malo imaju rankinga, samo 13 u top 3, ukupno 23 u top 10 i na drugoj stranci imaju 28. Sjećate se onih naših low hanging fruits, nisko uh, viseće voće, to je upravo ovo, znači imaju 28 takvih uh, keywordova spremnih da i ubacimo u top 10, na njih ćemo posebno brati pažnju. Uh, kod uh, kompetitora, kod uh, konkurencije vidimo da uh, biomedije, je Skoro ima najviše trafika, ima firma Pampatea, Pampati vjerovatno, ima bolji ranking, e, zapravo ima više posjeta, a za više keyworda je aktivan dnevni baz.ba. Vjerovatno neki portal, odmeđu čini da sam čuo za njih, imamo ovdje još neke manje blogove. Vila Borova, Orašnica.ba i Vesna Mihajlović blog na Wordpressu. Dobro, ali vidimo da imaju puno rankinga, malo posjeta, dakle jedini pravi je ovaj Pampa T. Hajde da vidimo malo šta Pampa T radi u tom slučaju kad znamo da je neko toliko dobar. Meni je sada malo ovo sve zablokiralo, ali nije problem. Evo ga. Da vidimo šta je Pampa T. Pampa, aha, kako se priprema uh -huh. čaj piramida, proizvodi kostelkon uh -huh. a gdje su ovi pošto nije vrijeme nije srbija i evo ga koprivnica O, pozdrav za koprivnicu bio sam u koprivnici ne znam da li da kažem nažalost ali e, koprivnica bio e, avalon inače je smješten u đurđevcu koji je jako tu blizu pa sam nekad sratio i koprivnice. Ko znači, ovo je Hrvatska. E, odličan, dakle, e, partner za ako o, ovaj ne šalje u Hrvatsku. Da vidimo gdje nam je ona korpa. Da vidimo, smo mogli izabrati zemlju za vrši naruđubu. Šta ovdje kaže država? A, ovi šalje i u Boliviju i u Australiju i to e, nije dobro. Trebalo bi ovdje suzit na stvarne države u koje stvarno ima i naruđbi, pa makar to bila i diaspora, uključiti listu samo s tim, a ne sve zemlje svijeta, jer sigurno neće neko iz e, Ruande naručivati preko ove stranice. Jedna od usability greškica, ali nebitno. Evo uglavnom to smo htjeli vidjeti da, vidimo, da li ovi, kako je kod ovi, kupi čaj online. Evo hoću da kupim online, baš da vidim kako će me odvesti. Dobro, ljekovito ljekovitovi naravno, želimo da se liječimo, da vidimo šta sad. Anis čaj, sreća zna, dobro sam pročito Anis čaj. Bijeli sljez, evo vam treba, ovo je dobro za krajnike. Dodaje u košarcu, ja sam dodao u košarcu, htio sam samo vid proizvod. U nas se cijene pišu sa zarezom za sve vlasnike web shopova, nije tačka. Znači pravno kad bi neko ganjao, opet problem treba zarez. Dobro, vidite ovdje je poprilično lijepo pregledno, malo je loše kvalitete slika, ali malo urednije nego kod kom, kolege. Pogledaj košaricu, evo pogledao sam i za dostavu samo Hrvatska. Evo, ja bi se ovima javio i rekao, e, hajde da ti radi Hrvatsku, ja ću Bosnu i ti stav da imaš Bosnu, ja stav da ima Hrvatsku, pa da tamo vamo surađujemo. Jedan kombi sedmično da ide tamo vamo i da radi. Opet prilika za naše pčelare da jave da imaju meda da prodaju susjedima i šansa Pampi da se reklamira na uh, Anitinom blogu o ljekovitom bilju i svi sretni i zadovoljni. Dobro, malo smo pogledali njih, uh, idemo dalje. Sad su mi se počela sušiti usta, upravo sad. Dobro. Hajmo sad krenut. Dakle, ovo možemo gurnut tamo negdje na drugu strancu. To nam uopšte nije bitno. Dakle, šta radimo? Uvijek je jako bitno reći šta radimo. Ja to zovem, ja to napišem ovako. SEO audit plan. Lakše je klijentu objasniti da ti njemu radiš neki plan. Mnogo više to govori. Znači ti analiziraš sadašnje stranje, stanje daješ savjete kako treba biti i o, možeš poslije reagovati. I to daje i neku dugoročniju saradnju. Jel, onda čega? Jel, se <coughs> audit plan, e, kako to u nas zovu, online, ne, internet, trgovine, trgovine, biomed, jel, biomed bilo, jest, biomed, biomed, tačka, ba. Dobro, to ćemo sad malo i urediti. Ja odmah mijenjam font na Open Sans, pošto se bolje čita, da vas ne tu. je sad nestao. Zašto se ovo sad radi dešava? Ništa može, roboto, hajde. Ovo se do sad nije dešavalo. Ovo ćemo malo. Može, još. Eto ga, bold. Ispod ćemo. Lako možemo to i u nekoj bojici ubaciti, pa da to bude, jel, malo kao u korporativnim bojama koji nemamo. Evo i, dakle, i onda ćemo reći koji je danas 21. 2020 godine Nedim Šabić. Eto. I to ću negdje još da upakujem da stoji na početnoj stranici tu je nebitno tko je kada radio bitno je o čemu se radi eto to, to je bila ta neka prva stranica i onda krećemo dakle <hums> Dakle možemo početi sa cilj e, cilj SEO plana. Da opišemo klijentu šta je cilj SEO plana. Dakle cilj SEO ja ću sad malo kucati i šutiti jer mi je lakše onaj pisati e, dok šutim. Pa vi čitajte, evo malo ću i povećati. Da se vidi. E. Evo, dakle, to je ukratko o čemu se tu jel, radi. Evo mali nasločić. <clears throat> dakle, cilj SEO plana jeste da kroz povećanje vidljivosti na Google, to razumije i klijent, znači veća je vidljivost, internet trgovina dobije što više posjeta ciljne publike. Jako je bitno napomenuti mi kroz optimizaciju, dovodimo ciljnu publiku, a ne bilo kakvu, Stoga KPI ne može biti broj posjeta, jeli? S ciljem da ostvarimo što veću dobit. To jest promet, zato što ne znamo marže, možda sutra kad saznamo promijenimo ovaj dio, Oslanjaju se na dosadašnja iskustva, dakle koji proizvodi idu u dobro i tako dalje, trenutnu vidljivost, koje pozicije zauzimamo, da, izab, da guramo one koji smo već dobri i da oni koji su knap pred top 10 i nije uguramo, i tržišni potencijal, istraživajući da možda nismo neku temu savršeno dobro obradili. Jel? <hums> Dakle, KPI po kojem jeli, mjerenje uspješnosti realizacije SEO plana. Po čemu mjerimo? Jeli? Jedino mjerlo po kojem se SEO aktivnosti trebaju mjeriti u ovom projektu, znači za svaki projekt biti napisati u ovom projektu, jeste povećanje prodaje gledajući kroz razliku u prometu prije i poslije realizacije. Znači koliko si zarađivao dnevno, mjesečno i sedmično, prije SEO realizacije, a koliko poslije. Ni pošto po broju naruđbi, kao što rekoh, i objasnimo klijentu zašto, zato što želimo da dovedimo potjecene kupce koji kroz svoje Google pretre odaju utisak. Zašto odaju utisak? Mi na osnovu njihovi pretraga, dakle, e, mislimo da su oni kvalitetni posjetioci, da su bliže ciljnoj skupini koja nama treba. I da oni imaju više novca, jel da ćemo ići više na ove proizvode Koji kupuju ljudi koji su malo više, imaju budžeta za takve stvari To ne znači da je bogat ili siromašan, nego ljudi različito koliko se žele zdravo hraniti Koliko žele da ganjaju alternativnu medicinu, koliko je strah određenih stvari i tako dalje Mi ćemo te ljude pokušati dobiti da bi prosječna kupova bila nadprosječna. To je jako bitno i naravno kod backlinkinga je izuzetno bitno. Ovdje, dakle, opišemo kako vremenski to treba da bude. Dakle, seo plan bi trebao biti gotov. Bi trebao, ili ovako, bolje ne bi, ne bi jer u momentu oni to dobijaju. Če biti uručen, koji je danas 21. plus 7, 28, znači 27. Seo plan će biti uručen 27 aprila 2020. godine. Nakon toga će kratkoročno, znači jako brzo kratkoročno, roč, kratkoročno uslijediti e, uslijediti e, sastanak, sastanak sa odgovornim licima i biti bit će dogovorena, dogovorena, e, dogovoren akcioni plan realizacije e, tačaka koje spominje SEO plan. U cijenu izrade SEO plana ulazi i provjera... Nakon implementacije, nakon implementacije e, najviše dva puta. Nakon toga, slijed, e, nakon toga obračunavat će se po e, dodatnim e, satima po cijeni od Junior SEO po cijeni od na domaćem tržištu ajmo reći 30 eura. E. Može to da ću kasnije prilagoditi jer još nisam napravio onu tablicu razlika između junior, senior i to. Tako da <coughs> vremenski roadmap je taj. Znači seo plan će biti uručen tad i tak, nakon čega ćemo se kratkotno slijediti sam sa odgovornim licima i bit će odgovaran dogovaren akcioni plan realizacije Ta koji SEO plan, cijenu, izrade ovo, više pišem ovo zbog ovoga i da im kažemo, dakle, da se ne brinu, bit ćemo tu da proverimo. I to smo unaprijed dogovorili, ali nema veze što smo unaprijed dogovorili, to ćemo ovdje napisati da bude jasno. Dobro. E, ajmo sad analiza trenutnog SEO stanja. Ukratko ćemo opisati šta smo zatekli i tako dalje, možemo koji screenshot i ubaciti. Pa evo, ja bih svakako izdvojio ovaj jel, screenshot, evo odmah screenshotam ovaj dio. Može se ovo i prebaciti u pdf i u slike, ali nema potrebe. Ovo želimo tematizirati bez da smo ušli u to, znači ovaj dio svakako. I tematizirat ćemo ovaj dio. A prije nego što bilo što napišemo, provjerit ćemo to trenutno stanje. Trenutno stanje, znači moramo pogledati keywordce za koje su tu i backlink strukturu da vidimo da su tu. Hvala što je neko napomenuo da fali chat. Evo ga, chat je opet upaljen. Ajde da vidimo uh, organic kivade. Dobro. I ovdje možemo izabrati ove razne. Ja ću uzeti i ugasti ovo je dobro. Evo. Vidimo da su prošle sedmice pomjerili se sa 5 na 1 za Vrbovicu. Ovdje nam je najbitnije poredati po srč volumu. Dakle imamo potpun potencijal, znači poredan potencijal za koji već imamo neki ranking. I vidimo šta smo tih bitnih stvari zapravo zauzeli. Apoteke Sarajevo, pa i ne bi rekao da je toliko relevantno. Vrkuta, Kadulja, Žalfija, Majčne, sve su informativni keywordi. <kuh> e, možda i miksani keywordi sa transakcionalnim namjerama. Šta kaže view more? Ne mogu ovdje vidjeti. Vidite, sad moram preći u ovaj svoj full account. Samo moment. Hmm zanima će li kod mene pisat da džaba ne sam prozor tamo vamo. E, neće kod mene pisat, dobro, evo ga. Jer sam ja koristio ovaj trial account, ne znam, nije liste ko nisam niti mi interesuje, uzmam ovaj sad full svoj account. I gledam, apoteke, Sarajevo, Žalfija, Med, Želudac, Vrkuta, Čaj, Slatki, Pelin, Rujevina, Tvrda, Stolca. Znači imamo mnogo Evo i apoteka su 12. To znači da će u dosta drugih gradova biti prikazani. Dobro, Petrovac, Rujevina, to da, imala je farbe za kosu. Prvi je znači ovo nisu prirodne farbe za kosu. stoga toga idemo gledati dalje. Bijeli sled, čaj od vrkute, crvena pekmez od jabuka. Pa ovo već želiš kupiti, jel? Pekmez od jabuka. Nisam ni primijetio da imaju pekmez od jabuka. Da vidimo gdje je taj pekmez od jabuka. Pekmez. Od kiseli jabuka. Ima. U kojoj je to kategoriji bilo? Zdrava hrana. Dobro. To imamo. Ekonomik, parfemi, ništa. Vidite da su sve skoro slabe pozicije osim parovi informativnih rujevina, brekinja, ali slabo transakcionalni. Čaj od kunice, čor ukutovo ulje, ovo isto vjerojatno žele kupiti, ovo je jako popularan proizvod u BH. Bombone, dostava sare, divlji origano, polen, eterična ulja, popusti, ba. Jako, jako puno keywordova koji nisu transakcionalni, za koji imaju... Kurkuma u prahu, evo je 34. pozicija. Biljna apoteka, što je za njih bitno. E vidite ovo SERP features. Evo vidite za svaki keyword vidite koji snippete imamo. Za biljnu apoteku, site linkove, slike, lokalni, FAQ i video. Znači sve vidimo snippete unutar SEM Raša. E, pa možemo odmah ocijeniti i označiti stvari za koje možemo ganjati kasnije snipete. Od ovih sviju biljna apoteka mi je naj, naj keyword trenutno kurkuma u prahu je dobro. Gođi i krema nije loša. I vidimo da za ove High demand, znači veliku, uh, veliku potražnju za te kivorde za koje već imaju neke pozicije i nisu baš nešto rangirani. A da vidimo, možda je zlato u long tailu. Sarajevo apoteke, 18. Da srijemo džumbir u prahu, ovo isto, vjerojatno se lijek za prostatu zatvor kod bed, čaj od origana, ovo isto garan želi kupiti. Želudac boli od nervoze, a ja jadan ti. <laughs> Svjetlo smeđa kosa, čaj protiv proljeva, evo ga, čaj protiv proljeva. Ovo je jako teško, ovo ušli smo u područje gdje je jako teško ocijeniti koliko je keyword transakcionalan. Znači, Čaj protiv proljeva. Ok. E sad, jel ti želiš da znaš koji je čaj ili ga želiš kupiti? Kod proljeva se čini da ti želiš saznat koji je, da ne možeš ti čekat da on tebe online dostavi. Ali čaj za prostatu vjerojatno možeš. I tu je sad teško odvagati šta bi tačno jeli. Ali toliko malo ovdje ima tema da to sve treba u suštini gurati. Kantarion, kantarion Vaginalete i to imaju. Na sedmom mjestu. Pa je to nije loše. Prirodni čajevi. Domaći pekmes. Dobro. Da bi još jednom poredamo po pozicijama da vidimo šta im dobro ide. Brekinja, rujevina, čaj od rujevine, vrbovska, čaj, vrbovica, šta je vrbovica, čaj slike i već tu prestaje. Prirodno li je protiv, pa i nije da nešto imaju plahov. Znači, nemaju toliko, koliko... ja mislim da nemaju ni toliko posjeta sa Google-a koliko Semraš misli da imaju. Zato što su im rezultati transakcionalni, a upiti jako često. Iako onaj blog, da još jednom se podsjetimo šta ima u blogu, Vrbovica, vjerovatno ova Vrbovica dobro rankira, jel? To je onaj na kecu, da. Dobro. Ok, onda možemo tu upisati, dakle, u naš ovaj analiza trenutnog stanja. Mm. Kao što vidimo na sljedećem grafu, sljedećem grafu, e, prirodan rast, nije sljedeći, ne sljedeći grafu. Na, kao što vidimo na sljedećem grafu, organski SEO rast je prisutan, je prisutan. Prvo to ćemo reći, insert, image, upload. A koja je to bila slika prva, vjerovatno ova, jel? Da. E ovdje možemo odmah konstataciju, jednu. E, ukupno za 223 keyworda, ostajemo kod riječ keyworda jer i klijente znaju šta je keyword. Ukupno za 220 keyworda se nalazimo, e, se nalazimo, hajde nalazimo. U, u top 100 na Google. Pri čemu e, još očigledno e, nismo autoritet niti brand za iz sa tačke gledišta google uočavamo, kao kod doktora, uočavamo, dakle razne simptome, uočavamo da e, i hrvatsko i srpsko, nije veliko h, nego malo hrvatsko i srpsko tržište, e, i hrvatska i srpska Google verzija, nam dovodi po sjetio C. E, iako naši, naše, s, šta je sad ovdje problem? Pa nisam još na jekavici. E, Hrvatska je Srpska gule dovodi, iako naše, e, iako je naše primarno, e, ne, iako je, naša vidljivost na tim Google verzijama verzijama dosta manja. To je dakle jedna dijagnoza. Također je upadljivo, također je upadljivo da imamo preko 250.000 linkova sa samo 29 domena. Prije što o tome išta napišem dalje, kliknut ću da vidim kako izgleda taj Backlink dio, e, idemo dakle nazad. Nazad, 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 ništa ajmo backlink analysis. Vidimo da su odjednom isto dobili pa izgubili. Jedna dobra domena ima, odmah želimo znati koja je, Wikipedia, aha. Evo ima i Wikipedia članak. Hoćeš otvoriti na kojem tačno. Za rujevinu. Evo ga, za rujevinu. Evo, biomed blog o zdravlju. Evo vidite kako se fino može postaviti link. Odlično odrađeno. Ajmo nazad. Ostali linkovi su nako. Ok. Nema nekih sad posebnih pikova, mislim, prirodan je rast. Većina iz Amerike. E da vidimo sad odakle dolaze. 30, 22 domene. Ljepota i zdravlje je magazin. Bašta Balkana, odlično, znači sve vezano za biljke. Doktor, odlično. Kliks, portal, odlično. Bam mreža to, ne znam šta je, da vidimo. A, direktori, vidite, u ovaj direktoriji su se ubacili, za njih ima koristi, dobro. Parfemđija, Jum, mreža BH, pres Kulinarka, imaju i na kulinarcu super. Dobro, a odakle dolazi većina backlinkova sa ljepota i zdravlje? Znači, vrlo vjerojatno ovo pripada njemu. Ili je kupio ovdje link. Ajde vidimo gdje je sad ovdje link. Za naš sajt Biomed. Ajmo, Biomed. Nema. Znači da je na čemu? Na podstrancama. i nama to dvore, da vidimo gdje mi to imamo. Kaže da ima i na početnoj. Biomed.ba. Emina. Emina. A, to je vjerojatno autorica neka. Da, da, da. 100% da otvorimo. Kakva crna je mina? Gdje je sad je mina? Nema nikakve mine. I nema tog backlinka. O, šta se dešava? Neko je ovdje lud. Dobro, može biti da je Sam Rush ima staru bazu. Last scene. a. -a. Ok, last seen, last seen, daj mi najnoviji kad je last seen. 11 days ago. A ovdje unutar ovoga, show all backlinks. Last seen, daj mi najsvježiji. 19. mart. Ima mjesec dana, viđena u ovom članku. Ajde da vidimo. Da nije ovo neki, samo da nisam pogriješio, da nije ovo neki... <clears throat> Javascript ovdje, ne bi trebalo biti, bio med, nema, skinuli link. E sad kad taj link se skine moglo bi se svašta nešto desiti. Dobro, e, dakle ovo nije tačno što smo ovdje pročitali, znači morali smo provjeriti, idemo dalje da vidimo. Odakle, još imamo ostali linkovi su prirodno raspoređeni, jel? a ovdje moramo kliknuti. Ostalo je skoro prirodno, ali bašta Balkana. Imali tu. Ili i tu, nestalo čudnim nekim okolnostima. Bio, med, nema, dobro, dajem jedan članak. A, da, da, ta. Da, da, da. Evo ovdje, isto davno, 17. novembar. Ovo isto bio link pa nesto. Pa divno. I to ćemo naravno staviti u izvještaj. Evo, nema biomeda. E, pišemo, dakle, sa samo 29, 20... međutim, očigledno ti linkovi, Uh, ti linkovi na kojima je postojao link, backlink, ka nama skoro na čitavom sajtu, sajtu više ne postoji. Ručno smo provjerili. taj Admir pojasnio, na chatu? komentar je bio Nike Mina na kako podstranica. Komentar. Dobro. Znači, je Mina je komentarsala na tim portalima. Gdje je komentarsala, majke, da vidim. Gdje Aha, to je bio komentar koji je obrisan. A, ok, dobro. Sad, pošto znamo, na, mislim, neću ništa mijenjati. Na kanalu više ne povesti, ručno smo provjerili. Uh, Admir nam je naknadno, naknadno objasnio da se tu radilo o komentarima. A mi pretpostavljamo, postavljamo da su komentari uklonjeni i s time nestali back linkovi. Onda ćemo reći moramo upozoriti, upozoriti na ovom mjestu da zbog gubitka tih back linkova koji su činili većinu linkova koje stranica posjeduje, da Google to upravo kazni ili obezvrijedi, obezvrijedi dok mi ovo pišemo ili kratko nakon toga. To treba uzeti u obzir pri mjerenju uspjeha realizacije SEO plana. Odmah se ogradite, kad imate ovakve stvari, odmah se ogradite. Dakle, kao što vidite, nije SEO plan neš, neka, neki šablon u koji ti unosiš neke stvari, nego je SEO plan zaista razumijevanje, dubokog razumijevanja biznis modela i onda ulaženje u sitnice. Ono što je svima mrsko bilo, ti ideš i zanaliziraš. Pogotovo evo to sad za backlinkove što smo pogledali. Sljedeća sličica koja treba da uslijedi da je ubacimo je ne sjećam se više ni koja, stoga ću samo uploadat pa ćemo vidjeti šta je na njoj. Uslikali smo ovo. Da, e, to možemo i gurnuti ovako u čošak i reći e, može, može. Dakle, e, bitno je napomenuti, napomenuti da i da je vid, da je trenutna vidljivost vidljivost jako čudne prirode prirode naime većina e, e, pozicija na Googleu su trenutno na mjestima e, 21 plus a samo koliko ono, 23 pozicije su u top 20. E, od tih top pozicija, od tih top pozicija, e, većina e, pozicija e, su za kivordove ili za pojmove koji su više informativne prirode. E, su za pojmove slash upite koji su više informativne prirode nego transakcijski akcijski. To nije loše, ali e, zapostavljena, zapostavljena je transakciji nije transakcijska strategija. I treba biti promijenjena. Dobro. E, vidite da i Google to dobro ne koriguje. Sad možemo ući e, u, u, u ti top 3 što smo rekli. Ajde da to kliknemo još da vidimo. E, overview. Gdje su ove... Da, to je kod domena, nije kod backlinkova. Ajmo Domain Overview. I... Evo ga vamo. Dobro. Da vidimo koji su to. Još jednom da se uvjerimo. da dakle dopisat ćemo dalje e, e, izuzetak dajmo ono izuzetak e, čine pojmovi kao biljna, biljna apoteka biljna apoteka sarajevo i neki e, kivordi koji su vrlo vjerojatno, vrlo vjerojatno više transakcijski nego informativni kao npr. Ajde vidimo šta, šta, šta možemo naći tu, šta smo rekli, biljna apotekavlja, čaj od drujevine, kantarion vaginalete prirodni lijek protiv tvrde stolice pa da, prije će biti evo ovako, uzet ćemo ovdje, ne možemo pogriješiti kantarion vaginalete kao na primjer gdje možemo sa sigurnošću reći da potencijalni kupac se ne informiše, ka informiše kako samostalno da napravi proizvod, proizvod već ima namjeru e, da proizvod kupi i ima status, to jest simptome da može da pričeka da e, lijek dođe. E, suprotno tome, suprotno tome su kivorci vezani za razne kratkoročne, to jest temporarne, temporarne e, bolesti kao e, temporarne bolesni nivo simptome simptome kao o, proliv i zatvor. Da pojasnimo da to nije baš bilo korektno. E, dalje šta želimo reći što smo već spomenuli, danas ćemo uraditi ovaj uvod, dakle da mi dajemo sad pregled i onda na osnovu tog pregleda koji smo i sami dobili, onda ćemo da dajemo savjet. Jel? E, ono što je napomenuti pomenutiju, recimo struktura sajta, da, struktura stranice je logično napravljena, e, blog koji ide više u informativnom smislu, je odlična ideja za edukaciju i e, za edukaciju potencijalnih kupaca i brendiranje i brendiranjem e, e, shop je logično formiran trenutno postoje samo kategorije i podkategorije e, da na blogu na blogu čet, ovako, 40 članaka sa bloga je uspješno indeksirano u Google. Njihov, njihov, ranking, njihov ranking, ranking je dijelimično, djelimično odličan ali potencijal koje tržište pruža u tom segmentu, segmentu nije potpuno iskorišteno shop je logično formiran trenutno postoje samo kategorije i podkategorije e, neki od proizvoda su e, imenovani imenovani odlično dok drugi katastrofalno falno, E, isto važi za opise proizvoda, e, kod nekih su, e, nekih su jako korisni, a kod nekih proizvoda, proizvoda ne postojeći. E, možete, kad ove stvari navodite, možete i po jedan primjer ubaciti. Dakle, primjer za ovo, primjer za ono, primjer za ono. E, to možete, e, ja to ne napišem sad ovako, kad me neko pita pa gdje pa onda tražim, jer vidjeli ste kliku sam, ko će to sad tražiti, nema potrebe za tim. Dobro, smo još nešto za trenutno stanje e, zaboravili. E, jesmo, znači, taj interni link juice i to, ali to ne moramo ovdje spominjati. E, bitno je napomenuti, dakle, analiza trenutno stanja, ta, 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 ta. I ja ću razmisliti, pošto smo već probili rok do kraja krajeva da odgovorim na par pitanja, pa ćemo sutra. Znači, neću ti jedno slovo ja bez vas. To da znate. E, I ako ste već pitala, jeste garant, hoće li ovo biti dostupno, ovaj dokument, hoće, moći. dobit ćete šerovan i kopirajte se koliko hoćete. Dakle, ali ne može se ovo primijeniti isto ovako na drugi proizvod. Ima, naslovi su isti, analiza trenutnog seostanja. Gledaš iste stvari, a ne pišeš isti tekst jer su preporuke i ono što vidiš e, drugačije. Dakle, e, ovdje imamo dakle, analizu, onda imamo potencijal, pa ćemo reći koliko je potencijal iskorišten, e, a možemo nam ovdje još, e, ubacit ću sliku konkurencije, i što je odličan prelaz na potencijal, dakle, e, analizom konkurencije ustanovili smo, ustanovili smo da sa, da sa SEO aspekta, aspekta e, jedini konkurentan, zapravo dakle, jedini, jedini ozbiljni Konkurent, konkurent jeste zapravo stranica, uh, kako se zove zapravo stranica. Kako se zove Cz, žup. Uh, nasljici vžup, nasljici stranica žup, piše naslici žup, naslici Pam stranica pampati.com koji su zapravo iz Hrvatske. A ne prodaju a ne prodaju proizvode unutar B i H. Međutim, međutim, možemo reći, reći da konkurencija, konkurencija je jako slaba uh, jer i naši rankingzi, ranking ili naše pozicije, poz, naše pozicije, pozicije unutar Googlea, a je, što mi ide na žicu, ovaj potencijal Googlea, unutar Googlea, jer uh, su klimave, jer nisu neke osnovne stvari urađene, te naša backlink struktura, struktura ne odiše autoritetom, iako nije u lošem stanju, što pokazuju, pokazuju i top pozicije koje držimo. Najbitnije je nastaviti raditi na optimizaciji jer samo je pitanje vremena, pitanje vremena kada će konkurencija da kada će se pojaviti veća i bolja konkurencija. Sa našim resursima, resursima, resursima trebamo na vrijeme krenuti da upravo vrijeme bude naša e, konkurentska prednost e, bitno je napomenuti da trebamo ra, raditi dalje na blogu na blogu e, i da se umrežavamo sa informativnim e, stranicama iz tog tematskog slash klasterskog slash entitetskog okruženja. Okruženja. I da se umrežavamo u zagradi gradimo backlinkove, backlinkove i uspostavljamo saradnje. Eto, to bilo ukruglo, znači, ugrubo, e, šta bi ja tu sad pisao, bla, ovdje ću ovo e, dakle, za sutra, to je otprilike kako bi pristupio. Znači, sasvim jedan prirodan način, skroz prirodan, sa mnogo razumijevanja i tako dalje. Tehnički detalji slijede, znači, mi analiziramo trenutno stanje, kažemo kako jeste, pokažemo potencijal i kažemo, vidite, tu ćemo najviše govoriti o low hanging fruits i s tim što možemo realno jako brzo, kao neki quick win. Jel, evo ja ću ovdje potencijal, ja ću u zagradu napisati quick wins. Quick wins, znači stvari koje možemo raditi odmah brzo da dobijemo dobre rezultate i onda ide ono tehnički, ono on page analiza i onda idemo. Početna, kako je title H1, sadržaj, kategorije, podkategorije, proizvode. Znači imamo četiri tipa stranica, imamo pet blok članak, jeli? imamo tagove, imamo još neka čudesa što liče na tagove u shopu. Imamo osam tipova stranica koje mi moramo e, prikazati, reći za taj tip stranica to je tako ili tako. To ćemo e, raditi, vjerovatno sutra ćemo za početak prekstra, E, završiti sudeći po tome. E, potruću se sutra da što više radimo, što manje pričamo, a danas sam vam morao opet pojasniti o čemu se zapravo radi, a to je da vi dobijete ptiću perspektivu i sad je lako pisati. Sad je lako pisati sve te stvari kada smo ugledali. Dobro, o tom potom idem na pitanje i da onda možemo započeti s našim partijem, a ja sam vala pravo da vam kažem ogladnio. Dobro, da vidimo. Kaže Damir isto da nema ja puno pitanja, što je super. E, pitanja će vam se pojaviti kasnije najviše. A, nisam očekivao puno pitanja danas, ni sutra. Sutra malo više, preko sutra vrlo, vjerovatno jako puno. A onda kad budu pitanje i odgovori, imat ćete puno, puno pitanja, zato što ćete pokušati to sami napraviti, pa ćete vidjeti gdje vam zapitim. Da li imaš to do listu ili checklistu za audit? Nema. Znači idem ovako redom sve što ima smisla od to-do lista je u mojoj glavi i znam da ćete tražiti to, to sam rekao prvi čas. E, tako nešto ne postoji, zato skupiš toliko to, to. znam, mislim šta znači ne postoji. Svak nešto svoje savjetuje daj neke čekliste. Svaka čeklista ovog svijeta vam kaže jedno, ugasi glavni seo alat, ugasi svoj mozak. I onda ti ideš samo po checklisti. A pravo i sa, se o audit je kad upališ glavni alat i misliš, razmišljaš. Jer to te checkliste nikad te neće pitat a ima li sinonim za neki proizvod. A jesi analizirao kategoriju. Ni, ne može, može biti checklista e, za audit, za zubara, ista kao za mini web shop i kao za portal. To su jako onaj, čudne stvari. E, bolje je se... Uh, uključiti mozak i razumjeti sve to i onda ide. A evo, bit će struktura. Na kraju ćete imati strukturu, naslovnica, cilj, KPI, vremenski analiza, trenutno stanje. Pa u njemu ćemo kasnije boldirati šta sam sve naveo i onda ide potencijal i tako ćete i vi isto s tim da možete ubaciti nešto, kažem vam freestyle, kao što ja freestyle ubacujem na kraju ovo. Ja to će kasnije zaboraviti. Sve što napišeš će propasti, a neko će biti zahvalan na ovim dodacima i reće falati ti puno, a neko će reći šta ti glumit ću za eksperta. Zato vi kao junior SEO to fino zapakujete, kažete eto ja sam glup, ne znam ništa, ali sam čuo nešto. I onda tako možda i prihvate. Da? Razumijete, nemojte glum stručnjaka, niste stručnjaka, da će napisati nešto pogrešno, će pravog stručnjaka, onda će reći onaj mali nema pojma. A ti je zapravo znaš odlično SEO, a nisu usability ekspert, a u što se pravio uzabiliti ekspert, na kraju su izgubio reputaciju. Nikad ne mojete pretjerivati ili napisati da je nešto ekstra ili ekstremno loše ako to nije tako. Uvijek pokušajte biti objektivni. Dobro, idemo sljedećim pitanjem. Još kad moj miš kliknuti, htio kliknuti. Idemo dalje. Semraš mi daje hrpu kivoda s nula pretraga. Za kivot koji sam pretraživala. Šta znači nula pretraga? Da li uvrsti na sajt? E, ako ti misliš da tvoj tvoje korisnike infor, interesuje to ubaci, u baci, u, sa sve aspekta ne moraš. Ali, što znači na Balkanu, opet napominjem, ako trenutno nema srč volume za šta smo ono danas tražili, vidjeli ste, nešto duže ima, e, više srč volume, ne kraće. Nekako to čudno da duži, da long tail ima više pretraga nego short tail. Ja bi tu ipak uradio, to je short tail, pa šta bude, jel? Tako i ti, znači, po osjećaju, a ako moraš negdje presjeći, onda presjeci, ne moraš nule raditi. Mislim, nema smisla, trenutno i niko ne traži. Barem tako Google kaže, znači to je koje koji Google kaže. Da li je pametno imati tagove na stranicama s ključnim riječima koje su slične ili ista kao i ključne riječi u kategorijama? E, zavisi. Na osnovu ovog šopa ćeš vidjeti, doćemo do toga, e, pa ćeš vidjeti. Da li to stvara duplicate content? Duplicate content ne stvara. Jer ako ti imaš članak o, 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 o ku, kurkumi, članak o kurkumi, imaš tag kurkuma recimo za svaki recept u kojem ima kurkuma. Nije to duplicate content jer na stranici o tagu ne stoji isti tekst kao na stranici informativno je. Skroz je drugi tekst. Većinom kod taga nema uopšte tekst. Dakle, nije duplicate content, ali mogo bi biti canonical, zavisi od toga kako izgleda, ali i nije ni canonical. I ako nije, kako se nositi s tim? Pa, pokazaš na primjeru. I ti si trebao posla primjer pa da ti najbolje mogu reći. Ako ti ne mogu reći jer nisi stavio primjer od projekta, od projekta zavisi. Da li možeš navesti primjer pitanja za test koji slijedi? ne mogu. Jednostavno, za, za, prijemni će pitanja biti sasvim jednostavna. Ko, evo, prijedno pitanje koje će sigurno biti koliko H1 smije biti po jednom URL-u, na primjer. Kolika je dužina title tega? E, šta preporučavaš urati za poboljšanje CTR-a u meta descriptionu? I tako, eto, znači, E, da li je bolje da e, u futaru ima više ili manje linkova i tako dalje. Eto, znači vrlo jednostavna pitanja e, da se samo vidi da ste pazili i da ste razumijeli. Znači, meni je bitno samo razumijevanje. Dakle, samo razumijevanje, da razumijete. Štre, neće biti to definicija. Šta je statistička relevantnost? Molim te enciklopedijsku, Jel? ne, nego samo razumijevanje. Ako znamo koji proizvod ima najveću maržu, da li onda da ga forsiramo? Pa, pazi, imaš s jedne strane search volume. Ako neki, neki proizvod ima veliki search volume, mi trebali da pokušamo da dođemo do toga kolika god da nam je marža, je velika potražnja. Ako sad recimo imamo tri keyworda po 540 pretragu, i kod jednog je marža ogromna, kod jednog je nako, a kod trećeg je negativna marža onda ćemo naravno od ovih forsirati ovaj koji ima veću maržu i gurat njegovu poziciju najprije, jer je search volim tu. Ali ako je srč volim deseta, marža milion, nema veze kad ne možemo prodat, recimo ako se radi nekim masovnim proizvodima. Znači, sve zavisno od ponude i potražnje je srč Nadam se da sam uspio i ole pojasniti. Šta bi, šta bi recimo bio USP kod današnjeg primjera? Zar ne bi to mogli biti upravo ti neki ne... Zašto USP? Zašto nam treba USP? E, šta, treba biti, šta bi recimo bio USP kod današnjeg primjera? E, misliš na meta description, jel? Ne znam, nismo gledali još u meta description, doćemo do toga. E, ima li veze je da li kucamo semraš sa našim slovima? Ima. Ima, jer i korisnici kucaju i sa i bez. Ima li veze da sve isto? Dobro, ima još jedno pitanje. Jel možeš se ispisati certifikat na njemačkom? Mogu, na kojem god hoćete jeziku, na svakim jezikom koji znam. Napisat ću vam e, certifikat ako vam treba. Znači, njemački, engleski, bosanski, srpski, hrvatski, turski, arapski i kineski. Na kojem god hoćete ja ću vam napisat certifikat. Vama naravno, koristi da na, tržište koje je vama potrebno. Ja. U Srbiji moja fraza se des puta više traži u ošišanoj čirilci. Aha, nego normalno. Da li sajt radi u ošišanoj čirilci? Ne. Sajt radi ispravno, a to što on traže nema veze. Još se pojavilo pitanje. Da li pri računanju link džusa za strancu, koja je u drugom nivou hijerarhije, odmah iza hp a koja ima na primjer 25 pojena, kao ko si dao primjer a također ima četiri linka iz menija i još dva <laughs> e dobro onda ja ću tu sad začas ubrzo izračunat uh, da vidim poent tvojeg pitanja da pokušam skontat znači imaš neku stranicu koja je odmah poslije hp a dobro ima četiri linka iz menija pa dobro, i meni je na početno znači ništa se ne mijenja. I još dva iz sadržaja, dobro, mini poeni. 25 sa 6, delimo 25 sa 6 da ustavimo koliko ona prenosi. Ne vidim pitanja. Ovo isto da mi objašnjavaš nešto. E, šta, šta hoćeš, da li pri računanju, da li prije odmah nešto? Ne razumijem. Ne razumijem pitanje. Postav ponovo pa sutra bolja sreća. Dobro, već smo prekrdašli pola sata, tako da idemo na anketicu. Tako je prije nego što odemo na anketicu. Da napomenemo naše dragi youtubere da subskribaju naš kanal, potpuno je besplatno na youtubu. I da e, zamolimo ukoliko nas želite podržati, mi se vrlo radujemo, podržite nas putem youtube -a. Šta imate od toga? Imate da možete prijaviti SEO audit. Ko želi da dobije SEO audit, to jest da mu se SEO audit radi e, kao ispit e, ovim e, drugim studentima, učenicima, e, da dobiju to kao ispit, e, donirajte nešto na PayPal i onda e, pošaljite e-mail na seo.vecernjaskola.gmail.com Javite koji URL želite da vam bude SEO audit. Par napomena za SEO audit. Šaljite samo domaće strance. Ja ne znam, kod ko studenta zna engleski, njemački i tako dalje. Tako da neće na ispit, na tom što dobijete projekat za ispit za SEO audit, neće tu... Uh, uh, biti inostranih stranica, stoga samo prijavljujte domaće, molim vas. I e, druga stvar, kad pišete email, nemojte mi pisati imam ja strancu ovu, a bavim se još ovim, vidi ovog bloga, još usput radim ovo, i tako pošalješ mi pet url. Jednu stranicu kandidiraj koja ti je najdraža, za koju smatraš da ti treba SEO audit na domaćem jeziku, pretvorno upali uplati na PayPal. Ja širim tu listu. E, svaki, svako ko je prijavio SEO audit do jučer je dobio odgovor od mene e-mailom hvala ti na prijavi. Ko nije dobio e-mail hvala na prijavi, e, a nije a poslao je do jučer, e, nek ponovo pošalje na seovc.gmail.com jer ta e-mail nije stigao ili ste ga slali na onaj drugi moj privatni e-mail, ne, samo šaljite na seo.vcnaskola.gmail.com Idemo anketica, anketica je jako bitna e, za, za dalje, za neke stvari, stoga bih vas zamolio da odgovorite svi koji možete. Vrlo je jednostavno pitanje, a to je koliko dobro poznaješ engleski jezik. Pod jedan kao u školi nikako, pod dva malo nešto razumijem, ne znam ni pisati, ni govoriti, ako razumijem malo, tri, dobro razumijem, ali slabo pričam. Pod četiri, odlično, razumijem i pričam sasvim solidno. Znači, i pod pet, engleskim je kao maternije. Znači, razvaljujete. E, tako da, vidimo gdje ste. Budite iskreni, ja opet neću gledat, ko šta zna, meni je apsolutno svejedno. Koliko vi znate dobro engleski, bitno je da ocijenimo koliko možemo ti inglicizama da ubacujemo, da li možemo i SEO audite možda na ingleskom uzeti tako dalje. Jedna petina imamo ovdje, petina publike iz, iz, Engleske. Ej. Zdravo, diaspora, Engleska, Amerika, Australija. Malo se zezam, naravno. 86 voltova, hajde voltajte. Šta je, i niste čašu napunili, vidite, čaša poluprazna. Mislim, nije još ni do pola. Da je polu prazna, rekao bi da je polu puna, pošto sam ja optimista. E, ali nismo još do pola došli. Ali smo je napunili, brate, ne znam da je prije bilo već čaše, možda bi i prije napunili do kraja. Znači, jako valo, malo vas, onaj, nikako, ne zna engleski interesantno, dobro. E, dobro razumijem, slabo pričam, trećina, pa okej, okay, to je već, i mi, mi mislim da je dosta na Balkanu tako ljudi a imamo čvrka i petica, imamo dovoljno, više od pola. Dobro, slobodno votajte tako vam kasni stream. E, sad na ovom mjestu, dakle, nastavljamo sutra i prekstra, da li ćemo još koji dan raditi se ja audit, ne znam. E, to ću vjerojatno znati reći sutra. Kad sutra završimo, da li će nam trebati i četvrti dan da radimo, s tim da u četvrtak ćemo skratiti i na vrijeme pobjeći da znaju ovi koji će postiti. U četvrtak počinje Ramazan pa onaj post se prekida oko e, 8 sati pa da ljudi mogu e, otići jesti koji to budu radili. Pošto smo na sve praznike obratili ob, pažnju, obratit ćemo i na to. Tako da četvrtak će sigurno biti skraćena varijanta i ako ne mognemo stići u četvrtak vidimo se ponovo u petak tako je da youtuberi znaju za snimke i, i hiljadu puta, milijun puta smo ljudi pitali hoćeš ti to izbrsati s youtube koliko će to ostati na youtube -u? ja dok sam živ i zdrav i nema neki posebnih šupaka na ovom internetu, YouTube video se neću brisati, ostaće za uvijek tu, sve dok to ima relevantnosti ti sadržaj, dakle, ostaće oni online i moći ćete gledati, ne morate strahovati da ću izbrisati, ali taj ispit koji će biti 2. maja, on se vrlo vjerojatno u ovoj godini neće ponavljati. Dakle, prilika je jedinstvena za ispit i za certifikat, a za um, um, video se ne treba brinuti. On će biti tu, zato što oni, ako neki žure, ne bi li se izbrisalo ili gledaju kako će downloadovati, nema potrebe. Sve će to ostati online samo na Twitchu se brišu. Znači sad ovo kad krenemo party i taj ukupni video stoji 14 dana na Twitchu i onda se briše. To bi bilo to. Vidimo se onda sutra. Budite mi zdravo. E, ostanite još malo kući, uskoro će nas pustiti iz kaveza. A sada ide e, Nezin Mix. Kažemo hvala YouTube. I e, idemo se bacati na naš partij.